Kršćanska tradicija jako je sklona svetu Magdalenu prepoznavati kao veliki primjer obraćenja i pokore. Zato se ona u svojoj novoj etapi života uz Isusa naziva velikom pokajnicom, velikom pokornicom. I evanđelja nam daju naslutiti da je to žena koja je bila javna grešnica. Očito je da se tu mislilo na grijehe tjelesnosti, bludnosti. Ona je na neki način trgovala svojim tijelom i nudila muškarcima nečasne usluge. Nije bila sretna jer to i ne može nikoga usrećiti. Čovjek nije stvoren po stvoriteljevu planu zato da odradi neki trenutačni užitak, nego da se ostvari u ljubavi. Čovjek je stvoren za ljubav. Pozvan je da ljubi i da bude ljubljen. Tek u ljubavi čovjek doživljava punu potvrdu svoga života. U ostvarenju ljubavi život dobiva svoj puni smisao. Prema podacima iz Evanđelja, Magdalena je u svojem grešnom životu imala muškarce, ali nije imala muža. Gubila se u promiskuitetnom ponašanju, ali se nije ostvarila u ljubavi. Nije imala nikoga tko bi je potpuno, tko bi je ljubio potpuno, nije imala nikoga za koga bi u ljubavi živjela. U tome i jest njezina muka. Život joj nije bio ispunjen. I ona je to osjećala, a nije znala kako bi iz toga izišla. Ljudi su je jednostavno gledali kao javnu grešnicu. Ona imala tu etiketu i njoj po tim istim ljudima više nema spasa. Ona je kod ljudi obilježena pečatom grešnice od koje je bolje udaljiti se barem na javnim mjestima. Ona je na neki način osuđena na taj i takav jadan život. A u takvom životu ona nije sretna. I ona bi htjela novi život, novi početak, no nitko joj u tome ne može pomoći. I u toj etapi života događa se Isus. On ulazi u njezin život, ona u Isusu dobiva novi život. Mnogo je pustih i čudnih romana izmišljeno o toj ljubavi, a to je jednostavno prava i jedinstvena ljubav spasitelja za čovjeka, za izgubljenu dušu prema Isusovim načelima. Velika je radost na nebu zbog jednog obraćenog grešnika. I to je jedinstveno iskustvo kad je ta žena prvi put otkrila pravu ljubav u Isusu koji je nije sebično ni prezirno gledao. Isus joj je darovao istinsku ljubav, a to je život, to je radost, to je onda i novi početak. Kod Isusa nema izgubljenih slučajeva, nema nepopravljivih primjera. Isus ima dovoljno ljubavi i snage da svakome daruje priliku za novi život. Isus, koji sve zna o čovjeku, sposoban je čovjeku oprostiti, sposoban je čovjeka razumjeti, može čovjeku pomoći. Mi jedni od drugima malo znamo, površno znamo, i zato se događa da ljude pogrešno tumačimo, da ih osuđujemo, da ih ocrnjujemo. Time im zatvaramo put spasenju. I opet, divna prigoda učiti od Isusa kako učiniti da ovaj svijet u kojem živimo postane novi i bolji, praštanjem i ljubavlju. Uz Isusa je moguće da žena koju su svi otpisali, koja je poznata kao javna bludnica, postane sveta Marija Magdalena. Hvala Isus i Marija, dobra večer. Evo nas u novom moru milosrđa. Ovaj tekst je iz knjige Samo ljubav liječi, fra Zvijezdana Linića, i nisam ga izabrao slučajno večeras jer je ovdje upravo sa mnom u studiju jedna dama koju je upravo fra Zvijezdan, odnosno Isus, tako snažno zaljubio u sebe i privukao sebi. Gospođo Simona, hvaljen Isus i Marija, dobro večer, dobrodošli u More milosrđa. Uvijek je hvaljeni im. Dirnule su vas ove frazvijezdanove riječi. Ja se ispričavam, neću se ispričavati za suze koje me liječe. Čim sam vidjela ovu knjigu, oni su se hvalati. Znači, moj patr zvijezdan je s nama i hvala Isusu. Hvala Isusu, hvala vama Darko, hvala tete Kseniji, hvala Laudato televiziji i hvala svim mojim prijateljima, sestrama, braći i moliteljima koji su molili da dođemo u Hrvatsku, da dođemo danas ovdje. Jer bile su kušnje, bile su napasti, bio jako danas težak dan i djeca su bila živahnija na misi i sve mi je to bio jedan lagani križić koji sam danas nosila. Iako je bio mali, bio dovoljno težak, ali svi moji Šimuni Sirenci su danas uz mene i veliki zagrljaj i pusa i obilje Božeg blagoslova svima koji nas sada prate. I hvala vam, neka vam Gospodin stostruko uzvrati na svakoj molitvi. Vaša priča, životna priča, je
gotovo identično ovoj koju je fra Zvijezdan opisao. Je. Kako možete li se malo vratiti u prošlost i opisati na što se događalo? Da. Zapravo ove su neke stvari, vjerujem da su vas zato tako duboko dirnuli. Jako me dirno. Čim sam vidjela knjigu i kada ste počeli sa tekstom, sa riječima od Patera, kako on duboko osjećao Mariju Magdalenu i kad sam ja došla na tabor k njemu, koliko on pričao o njoj, o ženi sa Marijanki, koliko sam se ja pronalazila u tome, o prispodobama, u izgubljenom sinu. Koja sam rekla, pa to sam ja, to je moja duša, to je moje tijelo, to su moji grijesi, to je moj ponor zla gdje sam bila. I samo moje srce klikće, Bože, hvala ti i slava ti što si me oslobodio, što si me spasio. Živjela sam u grijehu već kod djevojčica. I to uvijek se doćim, kod djevojčica. Evo, moja Gabi danas ima 14 godina. I ja sam već prije nje, već 12 godina, 13 godina, ušla i u blud. To je bilo cigarete, trava, kasnije kokain, znači bulimiju s 14 godina dobila. Ušla sam u svijet prostitucije jako mlada sa 16 godina. I zanimljivo je to, baš sam danas rekla mojoj prijateljici Renati kako imam mužu, kako baš u Samoboru, ja sam nekako počela sa tim da sam dotakla dno u životu, dotakla sam dno u Samoboru. Kad sam bila, ušla u prvi srednji, kad sam bježala od kuće po noći i kad bi išla na te partije, privatne, javne, house partije, sve to je bilo baš upravo u Samoboru. U Samoboru sam ušla u prostituciju, u Samoboru sam ušla u sve te grijehe i lutanja moguće što ih jedna duša može zahvatiti. I u Samoboru sam upoznala ljubav svih ljubava. Ljubav koja liječi, ljubav koja ozdravlja, ljubav koja oslobađa i ljubav koja živo daruje mog ljubljenog Isusa, mog spasitelja, otkupitelja, osloboditelja, ozdravitelja, mog rabunija, mog ljubljenog Isusa u koje moje srce zaljubljeno. Evo sada će u drugom mjesecu puni 9 godina. Vratite se te prve dane malo u Samobor i u tabor. Kako je izgledalo? Kako ste se uopće, kako ste doznali za tabor i kako ste došli kod fra Zvijezdan? Ante me doveo. Ante. I hvala Isusu na Anti i pozivam evo sve ljude koji gledaju, molite za Antu. Ante je vaš bivši suprug, jel da? Pa suprug, ne mogu reći suprug, znate zašto? Upravo zbog razloga što ja smatram da je brak zajednica muža i žene koji su u crkvenom braku. Mm-hmm. Eto, tako sam naučena evo, od kad sam slijedila put Krista i to svjedočim. Ante, ja smo bili u civilnom braku, nismo imali crkveni sakrament braka. On je bio moj najbolji prijatelj. Evo, bio je još jedno dijete koje je sa mnom lutalo na toj širokoj stazi, ali s kojim sam imala i duboke rane i gdje sam rekla da neću nikada oprostiti Anti, ali Gospodin nije htio da se u mom srcu ustani mržnja, ljutnja, srditost, nego je htio da ja oprostim. Kao što naš ljubljeni Isus oprašta, tako je želio da moje srce oprosti Anti i upravo to sam učinila kroz čin kada mi je došao doma. Na Kneži sam tad živjela, donio mi se to ulje, blagoslovljenu vodu i blagoslovljen križić tau. I rekao je, Simona, imam nešto za tebe. Poznao sam Isusa, Isusa koji liječi, koji oslobađa, koji ozdravlja. Isus je živ, živ. Ante samo govorio kako je Isus živ. Pater Zvijezan, to je živući svetac. Kuma, danas mi je kuma, a tada je bila samo poslužiteljica Kata. Kata, to je molita o jezicima, to u kapelici, to se čuda događa na tom taboru. Moraš doći, moraš. I ja sam gledala kako je Isus, kako je on živ. Ja znam Isus iz filmova. Još sam gledala za Božić, Uskrs, tak. Gledala sam, tako, ja nisam znala molit kad sam došla na tabor, ništa nisam znala. Bila sam doslovno izgubljeno dijete, zarobljeno dijete u svim mogućim grijesima, okultnome, svemu. Ali onda sam došla na tabor. Ante me doveo Pateru Zvijezdanu. I kako je izgledao taj susret? Pa susret je izgledao tako da je Pater bio radostan kad me vidio mene, osjećala sam to, ali bio i ozbiljan. I prvo što me pitao me da li si došla samovoljno ili te Ante nagovorio. I odmah Ante upadao reći, ne, Pater, ona je došla. Ante, tiho, pitao sam Simonu. Želim da mi on, njen duh, ona sama reče, jer jako je važno dolaziti Isusu samovolje. Znači, mi možemo svjedočiti, mi možemo i ljude u nekom našoj ljubavi, radosti. Dođi, brate, dođi, sestro, dođi, Isus. Ajmo, vuć za rukav, dođi, vućemo.
Svaki čovjek mora zavapiti, svaki čovjek mora osjediti i povući gospodina za haljinu. Sine Davidov, smiluj mi se da ga povuče za haljinu. Znači, ništa nije na nama. Naš Bog je silan Bog, ali nije nasilan. I ja sam rekla pateru Zvijezdanu, moje srce je rekla, došla sam sama. Želim novi život. Ne mogu više ovako. Nisam mogla više. Imala sam sve, nisam imala ništa. Kad živiš u svijetu, živiš u lažnoj slavi i hvali što je propadljivo od svijeta. Služila sam svijetu, đavlu, tijelu. Služila sam svemu nemoralu. I to je sve propadljivo. Vodi u ponor. I onda kad dođeš na tabor, u biti spoznaš, posebice u sakramentu svete ispovedi, koliko si jadan, bijedan, prah i pepeo si samo čovjek. I koliko zaista bez Boga ništa nije nemoguće. Sam ne možeš ništa. Onaj čovjek koji se uzda u svoju mišicu, na početku je već izgubio bitku. Gradi kuću na pjesku. A onaj čovjek koji se uzda u Isusa, u zapovjedi Bože, u sakrament svete pričesti gdje je sav izvor, u sakrament svete ispovedi gdje Isus oslobađa, ozdravlja, u svetu krunicu, u Bibliju, živu Božju riječ koja živo daruje, koja je radosna vijest, koja oslobađa ta radosna vijest, koja te poziva, dođi, svjedoči, skrova, vići, Isus je živ, naš Bog je živ. On nije mrtav, on nije tam neki Bog, on je živ Bog, živ. On je tu s nama. I kad to spoznaš, imaš sve. Jeste li to spoznali već u toj prvoj ispovjedi kod fra Zvijezdana? Ili vam je trebalo neko vrijeme? U ispovjedi, u životnoj ispovjedi, odmah, znači to je bila Božja misl, ništa nije moje, sve je Božje. Odmah sam rekla, evo me gospodine, dolazim vršiti tvoju volju. Ne tim riječima, ali moje srce, danas mogu to nekako oblikovati riječima, ali moje srce je rekla, da, dolazim gospodine, dolazim vršiti tvoju volju. Želim te slijediti, osjećam te, osjećam tu ljubav. Jel to nije ona zaljubljenost u svijetu, cura i dečko se zaljubili i sve ono prolazno. To je ona ljubav koja, ko ne žive vode, koje nikad ne prosušuju, samo se pretaču. Pretaču se te žive vode. Nikad ne prosušuju, ima ih. I nakon toga kreće vaš novi život. Praktički ste ga dobili, zagrlili i krenuli ste u novi život. Novi život, da. Kako je to izgledalo? Pa krenula sam sa duhovnim obnovama svaki vikend. Znači, kad čujem ono Simon je lako, lako, da sad se ona odjedan put obratila. Ne, obraćenje je proces koji traje cijeli život. Moje srce uvijek to svjedoči. Znači, ono prvobitno obraćenje, da, dolazim gospodine. Da, gospodine, želim te slijediti, ne želim više biti u prošlosti. Ne grijehu, da, gospodine. Ne tami, da svjetloste, neću nevolju, želim mir, ali mir samo koji gospodin daruje, ne ove svijeta, samo mi, Isus daje taj mir. I bilo je teško, bile su napasti, bile su kušnje, bilo je odvlačenja, nemoj, pa ona je poludjela, pa ovo, pa ti ljudi svašta pričaju, pa to, pa onda taj ljudski obzir. I prvo mi je rekla moja kuma Kata, oslobodi se ljudskog obzira na početku. Nema šta će ljudi reći, nema. Postojiš sad samo ti Simona i Isus. Znači Isus i ja. Isus, neka se uvećuje, ti se smanjuj. Donjosi Pradnić mi je poklonjen u predivnu knjigu Ljubav zove. Prije 7 godina kad sam bila kod njega na duhovnoj obnovi u Polači. I napisao neke natuknice tamo i između svega piše, gospodine, molim te da budem ništa, da bi mi ti mogao biti sve u svemu. I to je ono što je moja vodilja. Gospodine, molim te da budem ništa, da bi mi ti mogao biti sve u svemu, u svakoj riječi, u svakom pogledu, u svakom sluhu, u svakoj koraku nogu mojih, u svakoj sekundi, u svakoj minuti, u svakom satu, u svakom danu, u svakom tjednu, u svakom mjesecu, u svakoj godini, cijeli moj život, gospodine, ti ispuni da ništa više ja ne postojim, nego da ti postojiš sve u meni i oko mene. I ti mi daruj ono što je meni potrebno, a sve ono što mi nije potrebno, sve ono što me ne vodi putem tebe, oslobodi me, ozdravi me, svojom presvetom krvlju, makni od mene, gospodine. I to je bilo taj put kojem sam slijedila. Vodio me pater Zvijezdan, moj duhovni tata, kako uvijek kažem. I uvijek će biti moj duhovni tata, sad je to i moj pater Ivan Matić. I mnogo brojni svećenika od patera Nikole Tandere, fra Augustina, veličasnog Vjekoslava, patera Smiljana, Don Damira Stojića, znači veličasnog, ima ih puno. Zaista, sada ih nabran, ono da ste nekog ne izustim, ali zaista evo jako puno. Patera Petra Vrabica koji je u Sloveniji, koji je tu uvijek uz mene isto duhovnom potporom. I oni su svi moji
duhovni voditelji i moji Šimon i Cirenci koji mi pomažu nositi križ. A sad kad neko pita pa kakav ti sad križ kad ne živiš više u prošlosti. Čovjek kad krene putem Krista uvijek ima križeve. Posebice ono u svijetu, progonstva, klevete, laži, osuđivanja i ono ti bude teško. I baš sam rekla, sad neki dan kad smo došli moji prijateljice, rekla sam, znaš, više mi nije teško čitati loše komentare o meni. Dapače, čak ne mogu reći da više volim loše komentare, ali s tim lošim suosjećam. Vidim koliko, čemu duša vapi i od čeg duša treba da ozdravi, da se oslobodi. Zašto ona baš na taj grijeh je slaba u meni koji sam živjela. Ne? I evo, zaista je potreba molitva za svakog čovjeka i ljubav. Baš kako rekao Patr Zjezan, samo ljubav liječi. Da. Međutim, tada kad vam se sve to dogodilo i svih ovih godina, u biti je to sada već 9 godina, tako, znači 9 godina života. U drugom mjesecu, da. Tako, u drugom mjesecu 9 godina. Života. I trebalo je živjeti svaki dan. Dakle, vi ste ostali sami, sa kćer Gabi je bila s vama. Nisu to bili lagani dani. Netko sad kad ovo sluša može reći, joj, to je divno, ona se obratila. Ja sam morala ostaviti sve iza sebe. Doslovno, ostala sam na ulici. Tu me pomogla kuma Kata, koja me smjestila kod Dražina, koji isto animira sve te mise pjesmom. Tu su klanateljica Krvi Kristove iz Posuce, da zajednica koje su toliko brinule o meni i Gabrijeli. Tu je moja danas kuma Mima, koja isto nas je, živjeli smo kod nje jedno vrijeme. Tu su bili svi moji zemaljski anđeli koji su pomagali meni da zaista slijedim Krista i da ustrajem u tome, da me niti jedna napast negdje ne bi dovela, aha, ja to ne mogu, nemam. Zaista, Gospodin se poslužio puno ljudima da zaista budu tu oko mene, moja vojska bezgrešne djevica Marije, kako ih ja nazivam, i koja me čuva, evo, i dan danas svojom molitvom prati, beskreno, beskreno sam zahvalna Isusu. Što se događalo u teškim životnim situacijama? Sigurno ste znali doći do zida i nije bilo izgleda. Recimo, proglašavali su vas, ne znam, i vjerskim fanatikom, da ste prolupali pod navodnicima, kao što se to kaže. Bila sam I htjeli su vam i kćer Gabi zapravo na neki način oduzeti i tako dalje. Što ste onda poduzimali? Je, kad sam krenula u tabor, Centar za socijalnu skrb me zvao iz Zagreba jedan. I dobila sam pismo da moram doći k njima na razgovor i da dobila sam ugovor pred uzimanjem djeteta. Da su dobili anonimno pismo da sam luda, da sam prolupala, da nisam sposobna živjeti sa mojom Gabrielom i odgajati nju. I to je mene duboko povrijedilo, jer to je bilo godinu dana nakon tabora. To je bilo upravo nakon svjedočenja s Paterom prvi put kad smo s vama svjedočili. I to je meni jako me to pogodilo. Zašto? Upravo zato sada centar mi želi oduzeti dijete, a ja krenula putem tebe, Krista. Ne drogiram se, nisam u prostituciji, nemam bulimiju, ne izlazim van u diskoteke. Znači, zaista krenula sam potpuno putem Krista, svojim srcem, trudila se i sad mi neko dođe, oduzet ću ti dijete. Oduzet ćeš mi dijete za nešto što ne činim. Koja je to nepravda? I dodijelili su mi psihijatricu i sve koja je dolazila k meni doma. Odmah mi je rekla da ona te istkinja, da ona ne treba mi ništa svjedočiti, ali evo sad i prvi put svjedočimo o tome da mi ona nakon jednog izvjesnog vremena rekla da ona želi na tabor doći. Ostavit ću njeno ime i lik u privatnosti, evo, ali zaista to je mene duboko dotaklo i centar mi se javio i rekao je da nemam više nadzora, ali u svo to vrijeme progonstva, u svo to vrijeme agonije, trpljenja, svaki dan sam bila u Corpus Dominus na trešnjaku i na klanjanju, nekad i 2 puta na misi, i molila sam za tog počinitelja koji je to učinio, Isuse, oprostim, jer ne zna što je činila. I molim te, daruj mi milost da oprostim toj osobi, da joj poljubim noge i da zaista u meni ne bude ni to ono grušno zrno ljutosti, tuge, srditosti, ičega prema toj osobi, da zaista opraštam. Zašto da toliko opraštam svima? Zato, Isuse, ti si meni oprostio, koja smatram sebe najvećom grešnicom, da sam bila u najvećem ponoru pakla i grijeha. Moj Isus se meni oprostio. Pa ko sam ja da se nadižem nad čovjekom, da ja kažem, ne opraštam ti ili oprostila sam ti, nisam zaboravila. Ne. Kad to opraštaš, oprosti do kraja, 7 puta 7, do kraja opraštaj. Opraštaj kao što je Isus sa križa opraštao i molio. Tako, opraštaj i ljubi. Ljubi do smrti na križu. I onda dolaze blagoslovi. I to se isplati u realnom, dakle, životu, onome kojeg svi živimo, svi su na životi više manje slični, dobije čovjek nagradu. Vi ste dobili za nagradu divnog supruga i djecu također. Dakle, vi sad imate 4 djece. Četvero djece imam ovdje na zemlji, Bogu hvala.
I svaki dan zahvaljam na mom ljubljenom mužu Stanislavu, zahvaljam na našem braku, zahvaljam na njegove požrtvovanosti, ljubavi, što zaista prvo me nosi moj Isus na dlanu, a odmah iza njega nosi me moj muž. A onda me moj Bog, moj Isus, kroz moju djecu ljubav, odgaja, čuva, oslobađa, ozdravlja moje rane kroz moju djecu. I uči me kako da budem strpljiva i puna razumijevanja. Jer to je roditeljstvo, majčinstvo. Znači, treba ti obilje strpljivosti, obilje razumijevanja. To je jedno sebedarje, žrtva, ali najveći blagoslov. I tu me moj Bog kroz moju djecu najviše odgaja. Kroz moju Gabrielu, koja je 14 godina, evo koja je jednom sad radosnom pubertetu. Kroz mog Jošu koji je 3 godine, koji evo svaki dan evo, glumi, igra se svećenika, evo možda urodi i plodom to jednog dana, mi se molimo. Kroz Amaliju koja je jako jedna živahna djevojčica, Bogu hvala, kaže jedan svećenik u Lincu, to aleluja Isusu, neka dijete živahno, jer često zna biti živahna na misiji, onda meni bude teško. I danas kad smo bili u Mati Slobode, teško mi je, ona živahna leta tu, Jošua tu, pa meni je teško, pa kažem, na potencijalni ljudi gledaju, meni je teško, ono, dobiš, gledaš ono, da li te gledaju, šta, pa kako Isuse, došao sam tebi, ali ti znaš, ne želim da moje dijete ometa misu, ali to su djeca. Isus je rekao, pustite dječicu meni, jer njihovo je kraljestvo nebesko. Znači, ne bojte se djece na misu, pustite ih. Nek se raduju, neka pjevaju, neka slave, ma neka i plaću, jer njihove suze često majke liječe. I tu je moja Amalija i tu je moja Zvijezdana. Htio sam spomenuti Zvijezdanu. Dakle, da. Zvijezdana je došla, ajmo reći, u svojevrsnoj tajnosti. Nije se baš znalo da ste trudni, da ćete roditi. Dakle, nekako se to skrivalo od javnosti, a to smo ono, ljetos i uspjeli i doznati i saznati. Zašto je to bilo tako? Mislim, zato je ovako, ja imam jako teške trudnoće. Imam teške trudnoće, mogu samo carskim rezom rađati. Ja imam uterus duplex, to je dvojna maternica u obliku srca, srcolika. I općenito žene sa tom maternicom ili imaju često spontane ili ranije rode, privremeni porod bude, ili ne mogu zatrudniti. Evo, zaista svjedočim u svu moju dječicu, Gospodine, darivatelj života i gospodar života. I svako dijete je najsavršeniji Božji dar. I niti jedno dijete ne događa se bez Bože svete volje, niti jedno. Možeš ti moliti i molitve, litanija, ići sve na misije to, ali ako Gospodinova nije to volja, prihvati. Gospodin daruje život, Gospodin ga natrag zove sebi. I kad to prihvatimo, kad se oslobodimo svih navezanosti na muža, na ženu, na djecu, na okolicu, na stvari, na sve oko nas, na ovaj svijet, kad se oslobodimo navezanosti, kad smo zaista slobodni u Gospodinu, onda dolaze kiša milosti. Ja znamo da smo navezani i jedino ispravno navezani biti jedino na Boga, koji je jedini dostojan svake hvale, slave, časti i klanjanja. I onda, Bože, molim te da budem navezan samo na tebe i da me tvoja milost vodi u svemu i sve što se događa neka bude tvoja sveta volja. Znam tvoja volja, moja šutnja, lagani osmijeh i zapovjed i znam uvijek bude sve na dobro. Jer on okreće sve na dobro. Onima koji ga ljube, a moje srce ne da žele ga ljubiti, nego trči 100 na sat, ono šprint da ga ljubim. Svaki dan sve više i više. Kad mislim da nije tako, Bože, daj mi ljubav još više za tebe. I toj ljubavi on je meni poslao Zvijezdanu. Ali po medicinskim, dakle po znanstvenim, po ljudskim kriterijima, Zvijezdana se zapravo ne bi mogla roditi. Vi ste imali carski rez, sami ste rekli, dakle to je bilo vrlo kritično za vas i za dijete samo i tu su vas liječnici ono... Da, nakon, sa malim je meni pukao carski rez u 20. tjednu trudnoću i zanimljivo je to da kad sam ja rodila Zvijezdanu, u našoj zgradi, to je bilo prije 2,5 mjeseca, taman sam ja rodila, doveli smo ju doma i u našoj zgradi na prvom ili drugom katu živi žena koja je bila uz profesora koji je moju trudnoću vodio i on i rekao moj muž, bili su u parku, moj muž i Joša ispred zgrade i sad on kaže pa kako je kao frau i to pričao i kaže ma dobro, evo odmara doma s djetom. Pa kojim djetetom? Pa rodile, kak pa, znam za Amaliju, ne, ona ti rodila novo djete, evo Zvijezdan i pokazio slike. Ali ja se sjećam nje, ja sam bila uz profesora kad je njoj puknuo rez i oni su se svi skupili, doktori, bolnici i bila je odluka doktora da će oni mene poroditi hitnim carskim rezom, izvaditi Amaliju van, dijete ne bi preživjelo, obratilo bi se natrag Gospodinu
I oni bi me zašili moju maternicu i tu sačuvali moj život. I ona kaže, ni sama ne zna zašto u zadnji tren smo mi odlučili nju sačuvati na intenzivnoj i prolongirati tu trudnoću da vidimo kako će to ići. Ja sam, moje srce molilo, Isuse, ti si darovo, ti dovrši, Gospodine. Evo, ti si darovo, ti dovrši milosno, molim te, Gospodine, ako je to tvoja sveta volja. Evo, zaista predala sam Amaliju, predala sam i Jošu i Gabrielu i Zvijezdanu, ko Abraham i Izak. Evo, predajem ti, Gospodine, mene, mog muža, evo, ako je tvoja sveta volja, daruj mi dijete naručena prsa. Ako nije, evo, daruj mi milost da to prihvatim i mir ostavi u mom srcu. Znajući da je to tvoja sveta volja, bit će meni na duhovnu izgradnju, bit će meni na spasenje i ta tuga i ta žalost, ali vjerujem da ćeš ti sve okrenuti na dobro. I mi smo molili ja i suprug da ćemo jednog dana opet biti otvoreni životu. Doktori su htjeli sterilizaciju. Mi smo rekli ne, da nismo za sterilizaciju, mi smo otvoreni životu. Gospodin je Isus naš gospodar života, darivatelj života, naš alfa i omega, početak i svršetak. I on vodi naš brak, vodi naše živote i vodi našu dječicu, daruje život ili ne daruje. Neka bude njegova sveta volja. Gospodin nam je darovao Zvijezdanu. Najzdravije trudnoće. Bilo je pred kraju 7 mjesecu, malo se restanio, ali već za mjesec dana se podebljao. Zvijezdana je došla u terminu. Ali to liječnik nije mogao povjerovati. Dakle, on je vidio dakle, rez koji se potpuno istanio. Praktički je bio ponovno pretpuknućen. Za ne i onda... I onda, za mjesec dana... Što ste mu rekli kad ste došli na pregled? Moj Isus. Kako se... My Jesus, my prayer. I believe. Ja sam moj Isus, moja molitva, vjerujem. I sada kad smo bili na zadnjem pregledu, kad sam imala pregled nakon babinja, vidio, rekao, vidimo se za godinu dana. Ja sam rekla, vidimo se. Rekao, osim ako nešto nije u redu, ja sam rekla, pa ja sam nadam nešto. Ili onda mi je zastavlja, osim ako niste trudni. Ja kažem, pa u redu, ajde sad molim malo Isusa da se posjetili mužu, djeci, ali mi smo uvijek otvoreni za život. Moja maternica je Božja maternica. Znam, treba biti razbore, treba se čuvati. Sve to. Znači, razboritost, razume, dar duha svetoga, u sve daruje koje nam duh sveti daruje. Ali čekaj, ako ću sad danas zatvarati život, a sutra me može neka cigla po glavi udariti. Evo ti, idem Gospodinu. Znači, Gospodine, moj život je u tvojoj vlasti, u tvojim rukama. U tvom presvetom srcu je moj život, Isuse. I ako je tvoja volja, ti ćeš nam darovati još života, ako nije prihvaćam. Samo daruj mi milost, da zaista sve što molim, da bude tvoja sveta volja. A sve što je od mene, što je nešto od moje volje, ne od tvoje svete volje, oduzmi, oslobodi, ozdravi. Samo da budeš ti, da ne budem ja. Ti živiš, Isuse, ja ne živim. I evo, idemo polako kraju, vrijeme nam je ovih prvih pola sata doslovce proletilo. Budući smo počeli sa Zvijezdanom, sa Frazvijezdanom, tako ćemo završiti i sa vašom Zvijezdanom. Ona je dobila ime po njemu, ali to nije baš bio prvi izbor. Ajde nam to još ispričajte za kraj. Da, mi smo imali u planu Zvijezdan, muško i Estera curica. I to je bio naš plan, ali znate da Bog uvijek ima svoj plan i pošto mu beskreno vjerujemo, uvijek kažemo Bože, ali tvoja sveta volja neka bude. Zvijezdana se jako dugo nije otkrivala, ali stalno je meni dolazilo na pregledu, imenom sam ju zazvao, ona je Zvijezdana. I sad je stvarno, kako Zvijezdana? Jer sam rekla, Zvijezdan je Estera, ne pokazuje se. I često su mene moje prijateljice znali pisati, joj, imam osjećaj da je Zvijezdan. I samo su one tu Zvijezdan. I osjećali su one pravo, samo nije bio Zvijezdan, nego a, Zvijezdana. Samo a se je trebalo dodati. I kad si rekao doktor da je curica, došla sam doma i kako smo mi isto prijatelji evo, i udruga nekih, opet ja kažem neka, ne znam, ljevica što čini desnica je obrnuto. Od jedne udruge imamo kalendar Srce za Afriku i tamo sam više rekao, kako sam uplatila mi svete mise, svaki mjesec je ta Vesna, mi je moja prijateljica, savjetovala plati svete mise za Amaliju. I svaki mjesec sam uplatila sve te mise da se služe za maternicu, za Amaliju, za trudnoću. Ali najveća snaga u svetoj misli, kad mi često pišu ljudi, Simona, koje molitve moliš za brak, za začeće, za muža, za djecu? Koju molitvu pošaljem? Najveća molitva je sveta misa. Svaki dan sam Božja milosti na svetoj misi. Sveta misa je svaki dan izvor mog života. Sveta pričest svaki dan je izvor moje snage i mira. Klanjene isto imam svaki dan od ponedjeljka do subote u lincu. Bogu hvala na toj milosti. Tu sunčam svoju dušu. Kažem, Gospodine, uzimaj sve što nije dobro. A daruj sve ono što je potrebno i za brak, za majčinstvo, za život, za braću i sestre. Eto. I pogledam ja u kalendar. Kad smo znali sve te mise, zadnja je bila 1.7. na predragocenu Kristovu krv da se služi. I pogledam u kalendar i vidim piše
Zvijezdana. Ja, možeću, ne možeću, vidi Zvijezdana, Zvijezdana. Pa šta je to? I piše moj prijateljici Sandi od Lane Mami, kažem vidi Zvijezdana. I ona sad ide nešto gleda u kalendaru, kod nje je Estera. I ona ide nešto u Google to gledati i kaže od Estera kao zvijezda, kao... Perzijski je, perzijski zvijezda. I ja sam rekla, to je to, imat ćemo Zvijezdanu. I rodila se naša Zvijezdana na Mariju Goreti i evo, i sutra je Božja milost ću krstiti. Krštenje. Evo, doista nam je vrijeme, mogli bismo vas slušati cijelu večer, ali imamo još jednog zanimljivog gosta, mislim da će on imati isto nešto za reći fra Ivana Matića, ali vas molim evo za kraj našim gledateljima koji su željno čekali vaš nastup nakon jedne duže pauze. Poruku gledateljima, što biste im vi poručili, dakle, iz vašeg vlastitog iskustva, susreći ljudi, mnogi vam se ljudi javljaju sa svojim problemima. Koja bi vaša poruka bila? Zaista jako čujem puno životnih priča i uvijek sve čuvam u srcu. Svako ko mi se poveri, čuvam u srcu i predam pred Gospodinom svaki dan na misiji i na klanjanju. Ali zaista, ljudi, ne bojte se. Idite mi, Isusu, na svetu misu, ne bojte se. I kad je teško, i kad je najljepše, idite Isusu. On je izvor života. Idite na svetu pričest. Jer u svetoj pričesti je živi Bog. U svetoj ispovjedi Isus oprašta grijehe. On sve oprašta, osim grijeha na Duhu Svetoga. Isus oprašta grijehe. Ako si bio bludnik, razbojnik, ubojica, nema tog grijeha, samo evanđelje nam govori koje Gospodin ne oprašta. Samo moramo doći skrušeno, kreposno, priznat sve grijehe, molit ga za oprost i reći, Gospodine, daruj mi milost da više ne griješim. Jer Isus i govori, idi i ne griješi više. I to je moja vodilja svih ovo skoro 9 mjeseci kada me Pater Zvijezdan odriješio moj grijeha u prvoj životnoj svetoj ispovjedi. Oproštam ti grijehe, idi i ne griješi više. I to je ono, ljudi dragi, nemojte propustiti nebo poradi svijeta, poradi užitaka, poradi propadljivosti. Živi to za nebo, jer to je naša domovina. Amen, to je tako. Amen, aleluja. Hvala vam, ja sam ostao bez daha. Hvala vam najljepša Simona na večerašnjem gostovanju. Bogu lijepi hvala. Pozdrav cijeloj vašoj obitelji, vašem suprugu, dječici i blagoslov svima, evo, Boga, svih naših gledatelja. Može. Samo da iskoristim, evo, sekundu. Pozdravljam moj brate Roka, njegovu Vedranu, Sandru, Lanu, moj Tameru, mog muža koji se me sad svi gledaju ovdje blizu su. Pozdravljam sve moje prijatelje koji će sutra doći evo na krštenje, sve one koji neće moći doći, sve moje s Facebooka, drage ljude, moju mamu u Lincu, mog tatu koji je na putu, mog brata, evo sve. Sve vas ljubim, volim, molim za vas i Bog vas blagoslovio i ne bojte se otvoriti srce Kristu. On vas ljubi, on vas zove da vam daruje život vječni, život koji daruje obilje milosti, obilje radosti, obilje mira i najviše ljubavi, ljubavi koja liječi. Hvala vam Simona još jednom. Mi ćemo sad napraviti glazbenu stanku, a nakon toga nam dolazi fra Ivan Matić, voditelj kuće Tabor u Samoboru, njega svi znate. I molimo vas, dakle, čuli ste Simonino svjedočanstvo, iskreno, otvoreno, bez ikakvih, dakle, sve su riječi bile na svome mjestu, vidjeli ste da je govorila iz srca. Slobodno nazovite, možete podijeliti s nama i u razgovoru sa fra Ivanom, dakle, i vaša svjedočanstva iz Tabora, ako ste ih imali, a kroz Tabor je prošlo mnogo ljudi i onda ima mnogo svjedočanstava. Glazbeni broj i vraćamo se u emisiju. Ne boj se, jer ja sam te otkupio. Zazvao ti si moj, jer dragocjen si u mojim očima, vrijedan si i ljubim te ja. Ne boj se, jer ja sam te otkupio. Imenom sam te zaslužio.
ćeš se opeći. I kada vjetrovi navale na te, na te obore, nećeš se srušiti, jer s tobom sam ja. Evo nas natrag u Moru milosrđa. S nama je naš večerašnji gost, fra Ivan Matić. Hvaljeni si Marija, dobro večer. Hvaljeni si Marija, dobro večer tebi i svim našim gledateljima. Vi ste malo, ono, osjećate se kod doma, imate svoju emisiju na Laudatu, ne mora vas puno predstavljati. Slušali ste i gledali ste Simonu. Koji su vaši dojmovi? Pa evo nekako, dok sam slušao njezino svjedočanstvo, iako sam više puta imao prilike i naravno i u osobnim našim razgovorima, susretima, ali doista, evo, to je evanđelje. Ono što slušamo u evanđelju, mi to vidimo danas. Konkretno, evo, u Simoni mogli smo vidjeti kako je Isus živ, kako je on milosrdan, kako on liječi, kako on ozdravlja i kako on zapravo donosi takvu jednu radost u srcu da čovjek tu radost nosi svima. I to je ono što zapravo može dotaknuti srca. A vjerujem da je večeras i ovo svjedočanstvo naše Simone dotaknulo mnogo srca. To je autentično, to se ne može sakriti. Vidjeli smo Simonu malo prije, dakle ona se ne pretvara, dakle ne glumi, ne može to čovjek ne može glumiti, evo recimo 9 godina kao što ona kaže, ili ovakvom jednom susretu, to se, dakle, radi se o vrlo autentičnom doživljaju. Da, jer to se doista ovo ne može sakriti, jer je to zahvat Božji u ljudski život. To je ono što stvarno čitamo u evanđeljima kada vidimo kako je Isus susretao isto tako ljude koji su bili daleko od Boga, koji su bili u grijehu, ljudi koji su bili ostavljeni, negdje odbačeni, a u susretu s Isusom doživljavaju i taj novi život i započinje jedan novi život. To je doista evo evanđelje koje je životno i danas prisutno. Tako da kada slušamo ovakve evanđelja, čovjek ne može ostati nekako ono miran pred tim i ravnodušan, jer jednostavno vidi da se nešto dogodilo u ljudskom srcu i da je promijenilo život. I onda su tu plodovi. Po plodovima ćete prepoznati. I vidimo doista, evo, i prekrasna obitelj, i djeca, i evo, sve ono što je Simona svjedočila, to je nešto što stvarno ostavlja veliki, veliki pečat, evo, vjerujem, u srcima onih koji slušaju njezino svjedočanstvo. Pozvaćemo gledatelje još jedno, pozvali smo i na Facebooku. Zovite nas, dakle, zovite nas sa svojim svjedočanstvima iz tabora. Dakle, vjerujemo da ih ima mnogo. Slobodno nazovite, fra Ivane, tu podijelit ćemo, dakle, kakva god svjedočanstva imali, podijelit ćemo s vama.
Fra Ivane, koliko su važna, dakle, u taboru se program sastoji od duhovne obnove, dakle, i mise, molitve, klanjanja i tako dalje, ispovjedi naravno i svega. Međutim, ima jedan dio je poseban odvojen za svjedočanstva. Koliko su važna svjedočanstva i zašto ih vi koristite u ovako, evo, ta svjedočanstva su uvijek nekako na završetku seminara, jer nakon tih par dana koji su ljudi proveli, znači, u duhovnoj obnovi, na jedan put se može vidjeti što Gospodin konkretno čini. Tako da se zbilja, evo, i ja puno puta iznenadim kakva svjedočanstva čujemo na kraju. Dođu ljudi koji su stvarno možda prvi puta i posvjedoče nešto što im se dogodilo kroz tih par dana. Ili dođu ljudi koji su redoviti možda jedan put godišnje, a opet im se nešto novo dogodilo. Opet su doživjeli nešto novo, nešto što ih je na poseban način neko dotaknulo. I ta svjedočanstva, to su onda i drugi ljudi koji dolaze ovako sluša ta svjedočanstva, rekli da im ta svjedočanstva jako puno znače, jer prepoznaju i sebe i svoje neke trenutke iz života u tim svjedočanstvima i to im je nekako ohrabrenje da i oni krenu dalje. Znači, tu su stvarno velika svjedočanstva, poput ovoga koje smo čuli, ali jako puno takvih svjedočanstva smo čuli na taboru i ima ih oni koji i tako svjedoče. Pa evo, to je stvarno evo i večeras prilika da možda i neki naši gledatelji mogu posvjedočiti, jer na taj način mi zapravo prenosimo tu poruku Evanđelja da je Isus stvarno živ, da smo ga susreli, da on mijenja naš život, da on liječi, da on oslobađa i od okova tame, jer puno puta ljudi su zbog različitih problema u ovisnostima, u nekakvim možda i okultnim stvarima ili zalutali u neke magije, okultizam. Tako da i tu kad dožive to oslobođenje, to je jedan prekrasan onda osjećaj slobode. Mnogi znaju reći da je to stvarno preobraženje, a to je evo brdo tabor, preobraženje srca, preobraženje života. Ljudi se vraćaju jednostavno drugačiji doma. Imamo nekog na telefonskoj liniji, dakle netko nas je čuo i želi podijeliti svoje svjedočanstvo s nama. Izvolite, dobro večer. Halo, dobro večer. Isus i Marija. Uvijek je, izvolite. Pa evo, prvi puta nekako sam se prije toga bojala, nisam imala možda ili potrebe da velim, ja bi svjedočila svoj život, gdje isto me Isus promijenio, ali čini mi se da me još malo fali, da nisam do kraja. Imam nekih malih problema. Bila sam u taboru prije Simone kod Zvijezdana, išli smo gore često ja i suprug. Ja sam radila probleme, bila sam jako ljubomorna prema suprugu. Jednom mi se nešto desilo, našla sam nekako njegovo pismo od neke prije cure, a ja sam u braku s njim bila. A on je s tom curom bio davno, ali to meni je nekako bilo ko da me bomba lupila. I tu su počeli problemi. Ja sam njega krivila, ja sam čuda radila, on nismo mira imali, djeca su patila. Prije 20 godina, znači, djeca su bila mlađa, ja sam bila mlađa nekih 35, sad imam 59. I vuc po tegnji i mi smo išli i u jedni prijatelj, eto Bog šalje uvijek negdje, išli smo u Međugorje. Onaj gore put meni se činio da sam bila za 5 minuta gore. Nisam znala molit krunicu. Ja sam molila samo zdravo Mario i po putu sam išla, ma mene se nosile noge gore, pa to je bilo strašno. Išla sam navečer na ispovjed, padale kiše, neko je dusto, a ja sam bila uporna. Toliko sam bila uporna, željna ispovjedi da mi je duša valjala. Ja bi bila ako trebala 3 dana da idem na ispovjed. A malo nisam bila s tom ispovjedom zadovoljna, nije ono, ja sam htjela baš izbaciti sebe, reći ono sve. I onda sam išla drugi put, bila sam na 6 puta, pa sam dobila isto jednog dobog svećenika i onda sam sve ispričala. Kad je to počelo naše svađe, ja sam počela piti. Doma je bilo nemira, razbijala sam, muzika je svirala, njega sam maltretirala, nisam mu dala živjeti jednostavno, terala sam ga iz kuće. Ajde, nekak smo to izgladili i možda malo smiješno, ironično, išla sam kod neke koje vraćaju, sa viskom. Da bi to uspjelo, ne, i veli ona bilo, jer ja sam skoro poludila. Ja nisam znala gdje sam, duša me boljela, to niko ne zna, ne daj Bože nikome. Imamo sve kako veli, imam auto, imam kuću, ali kad te boli duša, pa to ne može čovjek zamisliti.
I veli, ona meni kao ta žena koja je gatala, veli, pa ja znam Zvijezdana, ideš ti u tabor. Sad nisam ja znala šta je to. Ali veli, morate ići ti i supruga. Ajde, ja pitam njega, jer je za. Ajde, pristaje on. Nismo mi znali, ja sam mislila da je to nešto, ono, zatvorite, više ti ne možeš van. I evo, kad sam ja došla gore. Ajde, oj, Zvijezdana. Pa ja sam njemu ruku ljubila. Meni to bilo, ne znam. I od onda više moramo iti stalno, nema više, ne idem ja. Ja sam mislila idemo ovaj put i to je to. Ne, to stalno zove. I onda sam se jako lijepo vratila, počela sam misa. I zvala, Bogu drago mi, Isa se slava, meni je to pustilo. I on nije smio ni u gostionu, pa gdje si bio, ja njemu mobitel prisluškivala. Ta ljubomora me razjerila. Bilo je još tu, kak bi rekla, svega. Je. I ja je dragom Bogu hvala, mi smo se sad smirili. Onda on mene i drugi put zaprosio, spavili smo 25. godišnjicu braka, to je bilo prije 5 godina. Ali još bi uvijek voljela ići na neku pravu ispovjed. Bila sam i kod Ramona. Patera Ramosa, da. Ramos, da, jer sam imala i dva pobačaja, ono, namirna. To mi isto stalno naganja i on je bio rekao da bi došla na kaptulu, ali poslije rekao da ti stari grijesi su mi oprošteni. I rekao sam još jednom svećeniku u Međugorju, priznala sam sve. Počela sam plakati jer mi je bilo žao, sad dok to sve razmišljam, jako ružno, stramim se stvarno toga, svakog grijeha. I veli, nemoj to, to su stari grijesi, to su prošli grijesi. Nemoj više na to gledati, veli, Isus te voli, Isus ti oprostio. Sjajno, hvala vam. Da, ali samo još jedno bi pitanje. Recite. Evo ovako. Ja ujutro zapalim 2-3 cigarete. To mi je jedini porok toga bi se htjela riješiti, a ne znam kako. I znam si popiti jedno 2 rakice. I sad to mene muči i popodne si uzmem jedno 2-3 vinčeka, eto, tek toliko ono kak radim, tak ne napijem se. Da li to greš, to si stalno prebacijem, to me nekako muči, rekao, kad bi se toga mogla nekako riješiti, možda bi mi bilo... Evo, odlično pitanje, hvala, sigurno ima još takvih ljudi, niste sami u tome. Da. Hvala vam na iskrenosti i na javljanju. Ajmo riješiti ovo prvo, ovu dilemu, znači 2-3 cigarete, rakica ujutro, malo vinčeka popodne, u to grijeh ili... Pa ovako, ja bih najprije zahvalio gospođe, doista ovako iskreno reći ono što nosi u srcu i kroz ta iskustva, ali zapravo puno toga je rečeno tu, znači i ovaj život u braku, ljubomora, znači puno puta se to događa u braku. Znači, s druge strane, tražiti pomoć negdje na nekim mjestima koje su stvarno na krivim mjestima. To svakako treba jako, jako ljudima jasno reći da ne treba na takvim mjestima, jer to su jako opasna mjesta. Ne treba ni probati ubiti. Niti probati, niti zvat, ništa, jer to su doista, to se čovjek onda otvara, znači, zloduhu i tu su onda još dublji, još veći problemi. S druge strane, naravno, evo i taj jedan put Međugorje i to su milosni trenuci, znači, i mnogi to znaju posvjedočiti da u svojim tim problemima i poteškoćama na jedan put tu je i ta naša nebeska majka koja nas nekako vodi prema Isusu i mnogi znaju reći da baš tako negdje i kroz Međugorje i kroz hodočašća u Marijanskim svetištima dolaze do Isusa, dolaze i otkrivaju to Božje milosrđe. Svakako to je evo put, svi smo mi na tom putu, treba će tu raditi na sebi i ovo što je i gospođa rekla, znači ta ispovjed iskrena gdje ćemo priznati gospodinu svoje grijehe i gdje ćemo prihvatiti tu ljubav Božju, to milosrđe Božje koje nam se daje. I tako se mi zapravo onda i preobražavamo. Tu primamo snagu da možemo stvarno onda i ove druge stvarnosti, i cigarete, i alkohol, i druge nekakve stvari koje nas opterećuju, koje su ovisnosti i bez kojih ne možemo, mi ćemo se osloboditi. A evo i tu, vjerujem da mnogi koji su i prošli kroz tabor znaju posvjedočiti kako su se oslobodili teških ovisnosti i droge, i alkohola, i cigareta, i kocke, i mnogih drugih ovisnosti, posebno ovisnosti kroz internet, pornografiju i tako dalje, zahvaljujući upravo duhovnoj obnovi, zahvaljujući tom susretu sa živim Bogom i čovjek onda tu vidi da je moguće i ono što nam se činilo nemogućim. Jer Bogu je sve moguće. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro večer.
Prvo molba je jedna, samo stišajte televizor jer imamo jako odjekuje, pa onda ćemo se mnogo bolje čuti ako može. Halo, stišajte televizor samo. Stišano je, me čujete. Odlično vas čujemo, super, odlično. Izvolite. Hvala ti, Marija. Uvijek. Želim vas pozdraviti, ja vas zovem Splita i želim zahvaliti dragom gospodinu za našeg patera Frevena Matića, kod kojeg dolazim u tabor. Moj dolazak u tabor, evo, sestra Simona, koja je svjedočila večeras, je ta koja je gospodin preko nje mene pozvao prvi put u tabor. Došla sam iz neke znatiželje košare ovisnosti, kao što je sad upravo Frevan Matić rekao, gdje me gospodin oslobodio od poroka cigareta, gdje sam doživjela živog Isusa, i gdje sam otvorila svoju dušu i rekla gospodinu da. I kad sam rekla taj da, gospodin je otvorio svoje more milosrđa za ispovijed, za praštanje. Evo, zadnji put sam bila prvi mjesec. Nisam se mogla nikako osloboditi od navezanosti prema pokojnoj majci, da je otpusti njenu dušu i navezanost na neke osobe. Molila sam s vama Isusa žarko da mi da taj dar i praštanja i da me oslobodi od navezanosti. I hvala i slava gospodinu što sam svoje baki nakon dugog godina oprostila. Hvala vama na javljanju i također na iskrenosti i na otvorenosti. Dakle, čovjek ne mora biti navezan na neke poroke, ajmo ih tako zvati, na neke ovisnosti. Može se evo ovo što gledateljica kaže. Pa evo, drago mi je da je spomenulo ovo, jer puno puta smo mi navezani jedni na druge. Mm-hmm. I posebno ovo gdje je negdje posesivna ljubav roditelja prema djeci ili bračnih parova, zaručnika. Tako da su tu zapravo i ti problemi onda. Jednostavno, čovjek je stalno negdje onako navezan na osobu i nema tu onda toj slobode. Znači, puno puta tu se pojavljuju dodatni problemi. Ali i ovo što je gospođa rekla, znači, ta jedna navezanost na one koji su prešli sa ovoga svijeta. Znači, mi ne možemo na neki način ono prihvatiti da je netko preminuo, da je netko prešao u vječnost i onda stalno se tu negdje mučimo, stalno smo na ovaj groblju, stalno dolazimo negdje i u mislima ono želimo da ta osoba da je tu. I to su isto tako teški ti problemi gdje onda stvarno ovo što je gospođa rekla, kroz molitvu otpustiti, predati. Ono što molimo, neka im gospodin udijeli pokoj vječni, da stvarno uživaju u tom Božjem vječnom kraljevstvu. A mi budimo zahvalni za svaki trenutak koji smo mogli provesti s osobom koja je preminula, s osobom koje volimo. I na taj način mi ćemo zapravo Bogu i reći hvala za darovanu osobu, za sve ono što smo proživjeli u životu. Imamo nekoga na telefonu. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Samo sam htjela posvjedočiti. Moj prvi odlazak na tabor bio je prije 8 godina. I tad sam dobila poziv da ostavim sve i da krenem za gospodinom. Dobila sam poziv na majčinstvo i na bolesničkom pomazanju sam ostavila od policijskih tajnika. I gospodin se proslavio u mom životu tako što mi je podario, sad čekam u petu bebu. I znači i zato da smo dolazili ponovo na tabor zahvaliti slaviti gospodina. Hvala vam najljepša na vašem javljanju, na vašem svjedočanstvu. Evo, dakle, evo, to je isto tako nešto što treba reći. Znači, u taboru su se dogodila doista čudesa i što se tiče evo bračnih parova koji su molili za dijete. Mogla bi se škola, da, toliko je sada, da, ali predivno. Jer zašto? Jer puno puta dođu onda roditelji s djecom zahvaliti, doista, kao što je rekla gospođa. Znači, dođu zahvaliti gospodinu jer su oni doživjeli upravo po tom daru života da ih je gospodin pohodio. Ono što je prije toga možda bilo nemoguće, doživjeli su doista baš po tom daru života. Bilo je tu situacija, recimo, gdje su stvarno bračni parovi došli i nisu mogli imati djecu, znači nakon 10, 17... To su kliničke slike koje su potpuno jasne, dakle nema djece. Da, i dogodi se upravo to, da oni dođu
posvjedočiti s djetetom. Evo, mi smo bili prošle godine ili evo, neki su znali doći već kad su saznali da je gospođa recimo trudna, došli su zahvaliti Bogu i reći evo, gospodin nam je uslišio molitvu. I to je nešto stvarno što evo, čujemo i na svjedočanstvima ono, nakon seminara. Znači, ljudi znaju posvjedočiti upravo to da su došli s tom nakonom i da im je gospodin uslišio molitvu. Imamo nekog na telefonu. Halo, dobro večer. Hvala, nisi Marija. Uvijek je, izvolite. Zovem iz Ivanje Reke. Slušamo vas. Ja sam Branka ovoga. Znate što, Branka, samo za početku stišajte malo televizor, imamo onaj eho pa se nećemo dobro čuti. Malo ga stišajte, odnosno do kraja čak, možete pa... Bila sam jako bolesna 2004. godine. Kičma me jako bolela, imala sam ankilosantni spondilitis, Bekterovu bolest. I ovoga, išla sam kod patera Zvezdana Linića, sestra moja mene molila, ona kako ide u crkvu, velika vjernica. Rekla mi je li ja mogu ići sa njom da mi da bolesničko pomazanje, Linić. I ja sam išla sa sestrom, on je meni dao bolesničko pomazanje. Mene je sve bolilo, svaka kosčica, kičma, ruke, sve. Ruke mi se grčile i sve. I Zvezdan je molio Boga nad menom i od hvala Bogu od tada kad sam otišla njemu, ja sam ozdravila. Sjajno, hvala vam na vašem javljanju, na vašem svjedočanstvu. Mnogo je dakle i takvih tjelesnih, fizičkih ozdravljenja. Dakle, i ona su i ona nisu nepoznata kod svakako. Vas. Svakako, ja uvijek nekako naglasim stvarno i ona ozdravljenja srca, jer stvarno jako je puno ljudi koji su doživjeli baš to novo srce, doživjeli su preobraženje, doživjeli su taj novi život u Kristu, ali naravno kolika su svjedočanstva upravo ovakva, gdje su ljudi imali određene dijagnoze, došli su, prošli seminar, primili su bolesničko pomazanje, doživjeli su snagu upravo i tog sakramenta i nakon toga se dogodilo ozdravljenje i znali su ljudi donijeti upravo nalaze prije seminara i poslije seminara i to su liječnici potvrdili. Tako da i ta svjedočanstva su doista snažna, posebno kada vidimo da u nekim teškim bolestima doista po ljudsku je bilo nemoguće i po svim medicinskim nekakvim terminima ili dijagnozama, a dogodilo se upravo na jedan čudesan način. I ljudi to su znali posvjedočiti, znali su mi i donijeti dokumente da jednostavno na taj način proslave ovog gospodina. Odlično. Imamo još jedan telefonski poziv pa ćemo na pauzu. Prvo poziv. Halo, dobro večer. Dobro večer i vama i hvala Isusu Marija. Uvijek, izvolite. Evo, pozdravljam patera Ivana Matića i vas također. I evo, zovem prvenstveno radi Simone da komentiram i da kažem da sam toliko presretna bila, toliko dirnuta što sam slušala ovo njezino svjedočanstvo i da sam prije 10 godina kad sam ju gledala u onom glibu, da sam znala, odnosno da mi je neko rekao da će ona doći do ove faze, ja bih rekla da to jednostavno nije moguće. I upravo zato se vidi da je Bog živ i da djeluje na taboru, u crkvi, u pričesti, u ispovjedi, onako kako je ona rekla. Mislim, zaista predivno svjedočanstvo. I da večeras niko živ ne posvjedoči, ama baš ništa. Mislim da ovo njezino svjedočanstvo svijetli za narednih tisuće godina. A ja ću samo jedno kratko, ali doslovce jako svjedočanstvo sa tabora, kad sam vodila prijateljicu koja je bila ranjena grijehom pobačaja. Ona čak nije htjela niti ući u dvoranu od sramote, nego smo mi klečale tamo u predvorju, zna pater Ivan u onoj staroj dvorani, gdje je to. I kad bi bila gotova misa, pater Zvijezdan je nosio presveto i dječica su onako nosila one latice i cvijeće su držale. I on je nosio presveto, mi smo klečali. Dakle, svi smo klečali među masom ljudi, nas dvije, sagnute glave i pognuto, onako ona se nije smjela niti uspraviti od sramote i te svoje rane pobačaja. Međutim, pater Zvijezdan je noseći presveto stao direktno ispred nje, okrenuo se i pružio je baš njoj. I ona je dalje gledala pod, nije znala šta se događa, ja sam gledala. I on je stajao do trenutka dok ona nije digla glavu i pokazao je da malo kao pruži ruku i da dotakne presveto. To je takvo jedno svjedočanstvo.
gdje je i on bio svjestan vjerovatno u duhu koliko je ta duša bila ranjena i donio je Krista. Evo, to je sve od mene. Mislim Hvala, to je baš snažno moćno. Hvala vam na javljanju baš i na analizi ove koju ste dali. I mi smo se pitali, fra Ivan i ja, što ćemo poslije Simone pričati. Zato smo vas pozvali da nam pomognete. Fra Ivane, predlažem da napravimo kratku glazbenu stanku i vraćamo se ponovno. A vi pripremite se i zovite. Evo, dakle, još možemo primati vaše pozive. Vidimo se. Vrlo brzo. Evo nas ponovno u Moru milosrđa sa fra Ivanom Matićem, voditeljem kuće susreta Tabor u Samoboru.
zovite sa vašim svjedočanstvima. Evo, to je poruka večerašnje večeri. Dakle, razgovaramo dakle, o preobraženju, o obraćenju, o promjeni života, odnosno novom životu. Sva ta svjedočanstva govore u biti istim jezikom. Dakle, oni progovaraju, dobili smo novi život. U bilo kojem segmentu života. To je nekako zajednički nazivnik svih njih. Može se tako reći? Pa može, jer doista svaka osoba ima svoj život, svoju povijest, probleme, poteškoće i onda naravno ima i svoj životni put koji ga vodi do ovog preobraćenja ili do preobraženja srca. Naravno, nekima je to put teži u smislu hoće li se potpuno predati, hoće li na neki način stvarno se prepustiti tom vodstvu, jer nije to lako. Ljudi koji žive negdje u svijetu, koji su navikli na jedan drugačiji način života, nije odmah to lako kako predati svoj život, kako se prepustiti Bogu, kako susresti Boga. Ali evo, kroz te duhovne obnove, kroz seminare, ljudi onda zapravo vide kako je to moguće, jer drugi svjedoče o tome. Zato su važna ova svjedočanstva, jer onda ta svjedočanstva pomognu ljudima da shvate da i oni mogu doći, da mogu imati taj živi susret s Bogom, da i oni isto tako mogu onda svjedočiti ono što im je Gospodin učinio. Tako da, kažem, uvijek je to nešto posebno, baš zato što je svaka osoba specifična, ima svoj životni put, ali isto tako evo i svjedočanstva koje čujemo jedni od drugih potiču nas zapravo da još dublje uđemo u to bez straha. I stvarno kad čujemo svjedočanstva o tim velikim promjenama, čovjek onda stvarno ostane bez teksta. Jer kaže, ovo je stvarno Gospodina djelu. Ovo je Boži zahvat, to se ne može svojom voljom ili nekako naravno. Imamo nekoga na telefonskoj liniji da čujemo još jedno svjedočanstvo. Halo, dobro večer. Dobro večer, hvala niči Marija. Uvijek je, izvolite. Biljana iz Beča ovdje. Slušamo vas, Biljana. Želim reći koliko je uvijek ta Božja ljubav neizmjerne kako djeluje. Za mene osobno je Međugorje prije mnogo godine, još 87. postalo mjesto gdje sam išla da oslobodim srce kroz svetu ispovijed. A kada je Bog dragi dao da poravna put u Tabor, da upoznam i patra Zvjezdana, a nakon toga i patra Matić, ja samo želim reći da je Tabor postao u istinu kuća moga srca. Jer sam tu doživjela zajedništvo, osmijeh, svu onu ljepotu koju mi kao vjernici danas tražimo. I evo, želim da zahvalim dragom Bogu za sve što Bog čini po kući susreta Tabor. I žao mi je zbog korone koja je došla, jer sam već imala, planirano. Da vam kažem, trebali smo doći taj prvi uskrsni, pred korizmeni vikend tamo, ali ovo hoću reći, kada sam prvi put došla sama, drugi put sam došla sa suprugom, a onda su počeli familija da dolaze i toliko su se srca zapalili obitelji, želja. Tabor, kuća. Evo, hvala Bogu i hvala svima vama koji ste nam ovo večera dali. Hvala vama na javljanju. Ajmo odmah na koronu da vidimo Tabor. I dakle, isto korona malo zaustavila u proizvodnji, jel da? Je. Pa evo, da. Naravno, korona, evo, kao što smo čuli, mi smo imali znači, već termine. Ljudi su se već i najavili. Sve je bilo doista puno i Bogu hvala. Tako smo negdje i počeli ovu godinu. Stvarno, bilo jako puno seminara, skoro svaki vikend. A evo, s koronom smo prestali, iako je nešto drugo tu bilo, jer odmah je tu bio i potres u Zagrebu i okolici. Naša su braća s Kaptola, onda svi onda došli u Tabor. Tako da je Tabor imao, onda smo rekli da je to bio jedan malo duži seminar od 5 mjeseci za našu braću. Za fratre, da. Ali evo, Tabor je znači u tom smislu imao jednu svoju važnu ulogu. Naravno, što se tiče seminara, sad zbog korone ne možemo, ali evo, krenuli smo malo, u subotu je program, recimo na večer krunica, misa, klanjanje pred presvetim, u nedjelju isto tako misa, pa ćemo vidjeti kako će biti i tako ćemo se otvarati. Ali stvarno da je interes velik, evo, svakodnevno ljudi zovu,
žele doći i organizirani su već kao grupe, ali nažalost ne možemo stvarno baš radi ove situacije. Ono što bih volio, evo, baš zato što je gospođa zvala iz Beča, to je zapravo isto nešto predivno, jer evo i iz Austrije, iz Njemačke, iz drugih zapravo zemalja gdje naši ljudi žive i rade, znaju dolaziti organizirano. I to je nešto evo što su zapravo svjedočanstva učinila. Jer neki su došli, čuli smo, gospođa je došla sama ili kasnije sa mužem, i onda su oni posvjedočili svojim prijateljima, susjedima, rodbini, i onda su počeli organizirati. Tako da mi imamo redovito, znači iz Austrije, grupe koje dolaze iz Beča, iz Kaffenberga, Graca, znači Linca, iz drugih mjesta, organizirano. I to je nešto stvarno što je zapravo potaknulo ljude da dođe i da dođu i da vide zapravo što se to događa u Taboru, i onda su mnogi, evo kao što smo čuli, zapravo i doživjeli Tabor baš kao svoju kuću gdje mogu doći, gdje se osjećaju kao doma. To su ti plodovi o kojima ste govorili, dakle ljudima su oni vidljivi i kad ih podijelite s drugima ne mogu ostati ravnodušni. Imamo nekoga na telefonu. Halo, dobro večer. Dobar večer, Felmis Marija. Uvijek, izvolite. Ovdje na telefonu Bernard, vjerojatno Framatić će me prepoznati po imenu. Ja sam inače bio na prvom seminaru kod Patera Zvijezdana 97. godine, kad su počeli seminari par nas je znalo biti desetak, dvadesetak u Dorani Francescoj. To su bili najljepši seminari gdje smo čak i kao apostoli prali noge jedni drugima, pisali poruke svako jedan drugom i tako dalje. Ja sam tamo doživio bio sam jednik od uvijek, ali u najtežim nekakvim trenucima života, nažalost, bila je rastava braka, pa sam bio u velikoj krizi i stvarno me i Pater Zvijezdan puno pomogao i ostao sam uvjeran praktički do zadnjega dana, dolazio na seminare redovito i bilo je puno svjedočanstava i velikih stvari koje su se događale. A najdajemljivije je bilo kad je imao u velikoj dvorani ovoga Doma športova seminare, kad je bila krcata dvorana, i neću nikad zaboraviti kad su god ljudi pitali da li mogu se Zvijezdan razgovarati. Ja sam bio kao poslužitelj, ja sam pitao Zvijezdan, možete, nema problema. On je u onoj cijeloj gunguli koja je tamo bila, odnosno koliko imao, koliko je napravljeno, on je uvijek sa svakim ko razgovarao i svaki čovjek je bio zadovoljan nakon toga. A obraćenja na nevelim bila su bezbrojna i to je bilo, ljudi su bili oduševljeni. A Pater Zvijezdan je bio zapravo apostol Isusov koji je ljudima pomagao i s njima napravio velika obraćenja i ljudi su se obratili, da ne nabrajam ih slučajeva koja su se dogodila. Jel? I moram reći da je taj period meni u životu bio najsvjetliji do trenutka, nažalost, kad je Pater Zvijezdan umro. Ja kad dođem u Tabor uvijek gledam da će se Zvijezdan pojaviti. Naravno, Framatić je meni drag i tako dalje, ali Zvijezdan je ostao u mom sjećanju svaki puta kad odem u Samoboru zapaliti svijeću na njegovu grob. Nikada neću mu zaboraviti ono što mi napravi u mom životu. Evo, hvala vam na ovom povijesnom pregledu, zapravo na ovom prisjećanju na 97. A i na ovome, dakle, izlasku Tabora iz Samobora, iz Tabora samog u velike dvorane koje je radio Fra Zvijezdan. Dakle, to je imalo isto svoje treba vidjeti stvarno kako je i to bilo providonosno. Znači, 97. godine Pater Zvijezdan započinje s malim grupama, tek početak. Znači, on je i počeo smišljavati tu zgradu. I kasnije, naravno, sve više ljudi je dolazilo do te mjere da je onda i on vidio da se može organizirati i tako, znači u tim velikim dvoranama, znači seminar, što se zapravo tada vidjelo koliko zapravo ljudi trebaju to, i mnogi se sjećaju tih velikih seminara. Ali evo, to se stvarno
očituje i danas, jer smo mi iz one isto, prvo je dvorana Francesco spomenuta, a onda je svakako ta stara sada već dvorana i onda smo evo tu novu, veliku dvoranu, baš radi toga da bi se omogućilo ljudima zapravo da mogu biti, da ih evo bude koliko može primiti sada dvorana i stvarno je to bilo ono lijepo za vidjeti, recimo kako ljudi sada dolaze i petkom i subotom autobusima. Znači, to je veliki broj ljudi. Zna se dogoditi da uz one koji su prijavljeni na seminaru, znači njih bude možda 300 ili 400, ali petkom, subotom zna broj otići do 800, do 1000 ljudi. A to je nešto što govori zapravo o toj potrebi, o toj unutarnjoj čežnji za Bogom. Mnogi možda i to ne prepoznaju odmah. Dođu možda i znati želje i tako, ali zapravo kasnije onda otkriju ovo. Otkriju da je tu živi Bog, da i njih Bog treba, da su i oni dragocjeni u Božjim očima. I onda se čovjek jednostavno rađa. Tu čovjek doživljava i ljepotu crkve, zajedništvo, ono što smo čuli, ta radost. Tu možeš biti ono što jesi, nitko te neće osuditi, nitko te neće gledati, ne znam, na nekakav drugačiji način kao što možda u svijetu. I ljude to oslobađa. Ljudi se tu osjećaju stvarno ljubljenim i naravno da se onda tu događa i Krist. U srcu koje traži, u srcu koje je otvoreno, tada se događa ta milost Božja. Imamo nekoga na telefonu. Halo, dobro večer. Večer. Izvolite. Evo ovako, ja bih samo rekao kratko svoje svjedočanstvo i jedno kratko pitanje. Može, može. Slušamo vas. Naravno, kako mi? Može, hvala. Evo ovako, ja bih isto posvjedočio da sam se obratio zahvaljujući taboru i sad bilo bi to predugačko da ne opterećem možda ime slušatelja. Znači, bio sam mrtav, živio sam, bio sam izgubljen, nađen sam, ali bih rekao da se to sve dogodilo zato što je na taboru bilo žive vjere, kako je rekla i Simona koja je prije govorila, da nešto se događalo na taboru, bilo je tu molitve u jezicima, molitve za ozdravljenje. Pa bi pitao patera, često se u evanđeljima spominje Isus je radio čudesa i po molitvi i tako se svašta događalo. I onda kaže, ljudi su to gledali i ono obraćali su se kad su to vidjeli. Pa tako htio bi da on kaže nešto o tome, da li je to danas potrebno, je li često u crkvi ispada kao da ne treba nam tako nešto. I ipak mislim da je to danas nekako potrebno kao u vrijeme dok je Isus hodao zemljom. Da kad bi neki ljudi to vidjeli, da bi se sigurno obratili jer bi vidjeli da je Bog na djelu. Evo, Hvala vam na ovom pitanju. Da, zanimljivo je pitanje. Hvala vam puno. Pa da, evo, to je jako važno jer kao što je Isus onda, tako i danas. On je živ, znači on i danas ozdravlja, on i danas liječi, on i danas oslobađa one koji su pod utjecajem zla. Tako da, s jedne strane, mnogi koji su i došli u tabor mogli su to doživjeti. Znači, u molitvi, u tom zajedništvu, Gospodin doista obnavlja, doista liječi, ozdravlja. Gospodin oslobađa sužnje, one koji su u različitim vrstama ovisnosti, u ropstvima i tako. I naravno da je to nešto što puno puta ljudi znaju gledati i pitati što se to događa. Kad mene isto osobno pitaju pa su čuli da je netko ozdravio ili da su se dogodila oslobođenja doista od različitih utjecaja zloduha u kojima su ljudi bili, onda znam reći pa događa se Isus. Događa se Isus. Jer tamo gdje je Isus, kao što čitamo u evanđeljima, događa se upravo to da ljudi dolaze, da ozdravljaju, da ljudi doživljavaju tu ljubav Božju koja ih oslobađa grijeha i zato je jako važno, evo, na taboru su mnogi kroz svetu ispovijed doživjeli to milosrđe Božje i to su ta prava ozdravljenja srca kad čovjek jednostavno je oslobođen tereta grijeha. Kada ga Gospodin podiže iz tog blata, iz one neke unutarnje tjeskobe, nečistoće u kojoj čovjek se nađe. Naravno da onda takvo jedno iskustvo mijenja ljudski život,
Ali onda taj čovjek onda postaje svjedok drugima, jer drugi onda vide što se to dogodilo i da je to stvarnost, kao što smo čuli u Simoninom svjedočanstvu. Znači, to nije nekakva priča, to je život koji se promijenio u korijenu, to je život koji je preobražen i to je život koji svjedoči Krista, ništa drugo. Prema tome, evo, i sve ono što je povezano sa crkvom, jer crkva, sjetimo se isto tako, na dan pedesetnice, kada silazi Duh Sveti, kada Duh Sveti zahvaća tu zajednicu, a u tom zajedništvu i Marija kao majka crkve, pa naravno da je tu bio jedan događaj koji je doista promijenio, možemo reći, povijest ljudsku, jer od tog trenutka započinje, znači, ta živa crkva svjedočiti ono što je Krist, ono što Krist i njima čini, ali želi učiniti svakom srcu. I apostoli puni Duha Svetoga svjedoče upravo ono što su i sami doživjeli. Ne nekakvu mudrost svijeta, nego doista ono što su i sami doživjeli. Ono što Sveti Ivan kaže, ono što smo mi svojim rukama opipali, ono što smo gledali, ono što smo čuli, to mi svjedočimo. I naravno, takvo svjedočanstvo onda može potaknuti srce. Zato i mnogi dolaze u tabor jer su čuli takva svjedočanstva, a onda se Krist i njima objavljuje. I mnogi to svjedoče. Došli smo zato što nam je neko nešto rekao ili smo čuli neko svjedočanstvo. Ili vidjeli promjenu kod nekoga. Dakle, znali su da je bio prije takav, a sad je drugčiji. Zašto se promijenio? Nešto onda, ga je promijenio. I onda se upravo to dogodi. Ja sjećam, recimo, jedne situacije. Znači, kako je gospodin stvarno ono predivan. Znači, započinje seminar, uvodni dio i vidim ulazi djevojka sa mladićem. Ne znam ko su, ja ih samo vidim onako, znači ljudi su tu, već mi smo počeli. I ja sam u tom uvodnom dijelu, znači govori ono što će biti na seminaru, koja je tema i posebno je bila, znači, tema oslobođenja od ovisnosti. Nakon tog uvodnog dijela dolaze mi i govore sad ko su i tako. I sad saznam da je ta cura praktički nagovorila svog dečka da on dođe. I sad on onako u šoku, on meni kaže: "Pater, vi ste sve rekli o meni, kao da ste sve znali ono što se meni događa, zašto sam ja tu." I to je svjedočanstvo kako gospodin dotakne, a nije mu se dalo. Jel? I onda je kasnije on rekao: "Ne, ja sad ostajem do kraja seminara." Jer je jednostavno doživio da je njemu gospodin zapravo progovorio već na samom početku. A koliko je takvih svjedočanstava ljudi koji su stvarno došli i doživjeli da im je gospodin progovorio, da im je gospodin rasvijetlio srce, da su oni mogli vidjeti sebe u svjetlu te Božje objave, te Božje riječi. I naravno, čovjek tu ne može ostati stvarno onako ravnodušan. I nepromijenjen, da, da. Imamo reklamu na telefonu. Halo, dobro večer. Hvala Isusi Marija. Uvijek je, izvolite. Evo, zove iz okolice Splita, imam jedno svjedočanstvo, ali u vezi svoga oca koji je preminuo prije 7 mjeseci. On je bio amputiran u jedan prst i pojavile su se rane na njegovoj nozi. Jedna malo poveća koju sam svaku večer mazao sa masti, jel? I kad sam već mahinalno jednu večer došao, večer prije smo se morali Gospod zdravlja za njegovo zdravlje, zajedno ja i on. Te rane naprosto više nije bilo. Ona je kao da nikad tu više nije ni postojala. Znači, Gospa je uz milost Božju, naravno, koliko je to Isus ljubi svoju majku, pa i ljubi i nas, i napravi to divno, no malo čudo. Međutim, što se događa sad sa mnom? Već 7 mjeseci ja sam u velikoj tugi i plačem. Nema večeri skoro kad ne zaplačem, jer su mi sjećanja i povezanost koji kada sam ga njegovao, mijenjao pelene, vodio na WC, zajedno smo se i padali i dizali, on je imao 88 godina i tako. Pa kad pitam neke svećenike zašto tako, još suze, onda neki kažu, dvojako je mišljenje, naime, nisi ga još prepustio, ako svojim suzama zaljevaš njega, ne daš mu da ode u nebo. A drugi su mi rekli, jer sam bivši kockar, prije isto tako od negdje oko 7-8 mjeseci, kad sam već vidio da je on stvarno i nezadovoljan s time, i od tada, hvala dragom Bogu, više se s tim ne bavim, govore da je to moje čišćenje, da je to već moje mjesto neko čistilišta. Pa bih pitao fra Ivana, u čemu više ne znam, kao da ne gubim razum, ne znam kako da razmišljam, tuga još uvijek u meni, da li je to moje čišćenje, da li sam pustio od sada zaista ode u nebo takvog jednog časnog i poštenog čovjeka gdje je zajedno sa mojom majkom. I moram reći da sam i jedinac, pa možda i to malo utječe na mene. I tako je to. Da, svakako. Srdačno vas sve to pozdravljam.
Evo, hvala, hvala lijepa i hvala i na ovom svjedočanstvu. Posebno evo, jer je to isto jedno svjedočanstvo evo, vaše ljubavi prema ocu i svemu onome što ste evo, u tim teškim trenucima zapravo podijelili evo, sa svojim ocem. Ono što je važno, evo, svakako, gubitak drage osobe, osobe koje volimo, uvijek je u nama znači, ta bol i ostavlja jednu prazninu. I to je stvarno nešto što je tako ljudski u sebi. Znači, nije to ništa strašno. Rekli bismo da sad čovjek misli da, ne znam, treba učiniti nešto sad posebno. Ono treba gledati najprije da Gospodin i to što sada proživljavate stvarno uzima i kao molitvu. Uvijek je važno predati ono što smo rekli. Znači, pustiti osobu, predati Gospodinu. To je jako važno. Da stvarno se dogodi to jedno oslobođenje. Da nema nikakvog tog jednog i možda i osjećaja krivice zbog nekih stvari i tako. Znači, to je ono što treba u srcu vidjeti i naravno evo, pustiti da Gospodin stvarno i liječi rane koje su nastale, sve ono što nas možda opterećuje. A puno puta, da, događa se i to da čovjek kroz suze, kroz plač negdje izriče nešto što se ne može riječima izreći. Ja znam često ljudima reći, puno puta i duša naša plače kada se susrećemo s Kristom, kada vidimo u sebi kako Gospodin govori nama da nas treba, da nas treba za nešto što je On odvijeka za nas zamislio. I dok se to ne dogodi u nama, mi doista ne možemo biti u potpunosti sretni. A evo, u tom negdje traženju, to je nešto što je i naš osobni put. Gospodin je strpljiv s nama, ali evo, treba stvarno otvorena srca s povjerenjem, ne bojati se ničega i nikoga i dopustiti stvarno da se onda ta milost Božja dogodi i u našem srcu. Imamo nekoga na telefonu. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Hvala, nisam si Marija. Uvijek je. Evo ovako, ja zovem iz Splita i imam samo jednu jaku želju da kažem da je Tabor mjesto gdje sam doživjela osobni susret sa živim Isusom i moram ovim putem reći da su me riječi, mislim da je tu pjesmu napisao fra Ivan Matić, lutao sa novim svijetom, sam bez cilja, bez nade, umoran od svojih rana, umoran od svojih lutanja. I mene su te riječi pjesme ozdravljale, iscjeljivale su moje rane i ta pjesma je toliko duboko prodirala kroz moje srce da sam ja kroz tu pjesmu ozdravljala, susrela sam živoga Isusa. Tabor je zaista jedno mjesto gdje je stvarno živi Isus prisutan. I samo mu se treba otvoriti srce. Znači, nije tu bitan ni fra Zvijezdan, ni fra Matić, nego samo Isus Krist. Jer idemo njemu otvorena srca i on će svaku našu bol, svaku našu ranu iscijeliti. Isuse moj, hvala ti. Ti si moj Bog, moj spasitelj, moj sve. Hvala ti Isuse i neka ovo svjedočanstvo bude tebi na hvalu i na slavu. Hvala vama na javljanju. Evo, to sam i ja htio reći u nekom trenutku, međutim, toliko je poziva. Dakle, ljudi kažu molio je fra Zvijezdan, molio je fra Ivan. Mi smo, ali to, i vi govorite i fra Zvijezdan i govorio niti fra Zvijezdan, evo, niti fra Ivan, ovo što rekla sama gledateljica. Da, dakle, da. Živi Isus. Treba svakako uvijek to i posvijestiti. Jer normalno ljudi upoznaju nas, ljudi nas susreću, slušaju i tako. Vi ih i primite naravno, tako da oni naravno, osjećaju bliskosti naravno. I dobrodošlicu. Ali stvarno, uvijek treba gledati upravo to. Mi svi idemo prema Isusu i želimo Isusa slijediti svatko u svome staležu, svatko u svome pozivu i poslanju. Ali Isus je srce svega i mi svećenici uvijek trebamo voditi znači, k Isusu. To je ono što je važno i tada kada dovedemo čovjeka do Isusa, onda stvarno se događa ovo što smo čuli, ona istinska, autentična svjedočanstva. I to je nešto što onda ostavlja duboki trag u ljudskom. I zahvalnost, kao što je gledateljica kaže. Imamo nekoga na telefonu. Dakle, nakon ovog telefona ćemo napraviti našu posljednju pauzu glazbenu večeras. Izvolite, dobro večer. Halo, čujemo se.
Želim Isus i Marija, dobar večer. Uvijek je dobar večer, izvolite. Ovdje je Dragica. Izvolite, Dragice. Evo imam moje svjedočenje. Ja sam jako stara baba inače, ja sam bila učiteljica i nisam smjela ići u crkvu. A nisam imala pojma da postoji tabor, iako mi je otac tu iz Župe Kotari. I da je ne duljem priču, onda sam išla u drugu Job i često smo dolazili, još je pra pater Zvijezdan živ, pa je sad to je pra Ivan. I onda smo mi, ja da sam ja tu dolazila i sad mi u svom učiteljskom pozivu da ne budu invalidi, onda su bili s posebnim potrebama. Kako sam ja se družila sa invalidima i vidjela da mi smo zdravi s posebnim potrebama bili, a oni su imali prave potrebe. Evo, to je bilo mi jako lijepo. Pomažite invalidima. Puno sam svetišta obišla jer sam im pomagala i bila je to velika, velika od milosti Bože se dobe. Eto, tako da ne dugim. Evo, odlično. Hvala vam, baš lijepo svjedočanstvo. Hvala vam najljepše na ovom javljanju. Idemo na kratku glazbenu pauzu. Vidimo se vrlo brzo i još pola sata sa Frejonom Matićem druženja. Zovite, evo, zovite u tih zadnjih pola sata da čujemo vaše priče. Jednostavno volim te, od tvoga mira živim. Moji dani prolaze, al tvoja ljubav ostaje. Jednostavno ljubim te, tvoje mi srce govori. Iz ljubavi si došao, moju dušu osvojio. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni, Isuse. Jednostavno volim te, od tvoga mira živim. Moji dani prolaze, al tvoja ljubav ostaje. Jednostavno ljubim te, tvoje mi srce govori. Iz ljubavi si došao, moju dušu osvojio. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Isuse.
Evo nas u posljednjem dijelu večerašnjeg Mora milosrđa, odnosno druženja sa fra Ivanom Matićem, voditeljem kuće Susreta Tabor. Zovite sa svjedočanstvima, to je važno. Fra Ivane, da ne propustim jednu važnu stvar. Provlači se kroz cijelu emisiju, čak od Simoninog gostovanja. Ona je spomenula ispovjed, misa, dakle sakramenti, klanjanje. Dakle, to je ono što su stupovi Tabora koji zapravo drže cijelu kuću onako čvrsto. I to su ti temelji. Da, ali to su stupovi i stvarno i vjere. Znači, bez sakramenta, ispovjedi, sve te mise, jednostavno nema one istinske vjere, znači života vjernika. Tako da mi je jako drago da je Simona naglasila upravo to, a čuli smo evo i u mnogim svjedočanstvima, jer u Taboru sakramenat ispovjedi, sakramenat euharistije, bolesničko pomazanje, to je stvarno nešto što se događa u svakom tom seminaru koje organiziramo, znači koji počinje od četvrtka pa do nedelje. S tim da evo stvarno i svaku večer se zaključuje zapravo taj dan euharistijskim klanjanjem. I kroz ta euharistijska klanjanja upravo molimo za različite potrebe, za dobročinitelje, za ljude koji se preporučuju. Ljudi znaju ostaviti svoje molitve, ljudi znaju nama poslati svoje molitve. I to je zanimljivo. Puno puta čujemo svjedočanstvo onih koji nisu možda bili na seminaru, ali su poslali svoju molitvu ili su ostavili po nekom prijatelju molitvu na Taboru. I mi kroz te dane molimo upravo za sve te nakane. Tako da stvarno, evo, to je ono što je važno. I u svim katehezama koje imam uvijek upućujem na to, znači, da se dobro pripremimo za svetu ispovjed, da doživimo stvarno slavlje Euharistije kao srce naše vjere, kao srce i tog dana u kojem smo mi tu pred Gospodinom. I naravno, evo, subotom popodne obično bude sakramenat bolesničkog pomazanja, gdje dolaze i ljudi koji možda nisu na seminaru, ali dolaze s tim razlogom da budu s nama to popodne, da se pripreme za sakramenat i kroz ispovjed i tako. I to je nešto što stvarno evo traje godinama i to ljudi znaju i to je nešto što stvarno evo i preporučam ljudima koji stvarno žele imati iskustvo evo i vjere, ali uvijek kroz sakramentalni život. To je najvažnije. Zapravo. Jako važno. Imamo nekog na telefonu. Halo, dobro večer. Hvala Isuse Marija. Uvijek je, izvolite. Ovako, ja zovem iz Slavonije i željela bih podijeliti svjedočanstvo koje smo doživjeli ja i suprug kada je pokojni fra Zvjezdan dolazio u Slavoniju u svetište Svetane. Tada smo, evo, moja obitelj i ja susreli već Gospodina i zajedno smo sa svoje dvoje djece išli na molitvu i na jedan dan duhovne obnove. Kada je pater Zvijezdan prišao k nama i pomolio se nad nama i rekao je ovdje su braća, ali braća čekaju i sestru. Ja i suprug smo tada razmišljali o trećem djetetu, ali to onako je bilo između nas dvoje. Mi smo se pogledali i onako, ok, predali smo to Gospodinu. Nakon nepunih godinu dana ja sam ostala u drugom stanju. To je jedno predivno milosno vrijeme, bilo 9 mjeseci prožeto molitvom baš Svetoj Ani. U sve komplikacije koje sam imala u toj trudnoći, ja sam donijela na svijet djevojčicu koja je danas ima 6 godina, zove se Mary. Dobila evo ime po Gospi, ja sam ju predala Gospi. Rado odlazi na svetu misu i išla je u Međugorje. Prošle godine sama je išla na Križevac i gore i dolje bez iče pomoći. Bila je presretna i evo zaista, zaista sam Gospodinu zahvalna na milosti evo, naše djece i na milosti evo što sam prije par mjeseci susrela je fra Ivana u Aljmašu. Gdje smo kratko razgovarali i evo hvala Gospodinu i na njemu i na njegovoj ljubavi i strpljivosti kako Gospodin djeluje preko njega. Hvala vama na vašem evo svjedočanstvu i javljanju. Mnogo je tih susreta, dakle izvan Tabora. Dakle, naravno.
Da, da, tu su naravno duhovne obnove i trodnevnice, različiti drugi susreti i po župama. Evo, gospođa je spomenula Aljmaš. Ja sam svake godine u Aljmašu, znači duhovna obnova ili priprema za Veliku Gospu i doista predivna iskustva upravo tamo u tom našem dragom svetištu. Ali evo, i tu su i Franjevačke pučke misije, znači susreti i u našim misijama vani. Tako da jako puno susreta, ali često se evo dogodi i to da ljudi nakon takvih duhovnih obnova onda dođu i budu s nama onda još u tom zajedništvu, u taboru. Da, da, da. Imamo nekog na telefonu. Halo, dobra večer, slušamo vas. Faljanički Marija. Uvijek, izvolite. Evo, ja zovem, imam dugi vijek svjedočanstva i svega, već sam sad u mirovini. Moj prvi seminar je bio kod Patera Zvijezdana negdje 96. sedme u prošlome, ali nisam znala što je seminar, znate. Mislila sam da je to za one koji ne idu u crkvu, koji ne vjeruju, jer ja sam bila praktični vjernik koji se u to vrijeme već obraćao, znate, prema živom Kristu. Na tom seminaru sam stvarno doživjela nešto posebno. Bila sam, kako bi se izrazila, bila sam bolesna, imala sam četvero djece, bolest želuca, bolest kične, bolest vena. Rekao mi doktor da sam fenomen. Na tom prvom seminaru sam doživjela nešto kao u mom želucu je nešto prošlo. Poslije toga sam ja polako ozdravljala. Nije to bilo ono, sutra sam ja zdrava. Nego vidim, mogu ovo jest, mogu ono jest, stvarno nešto posebno. I od tada Anka ide na seminare, vidim da nisu seminare za one, nego za nas sve. Kod oca Jamesa sam dobila milosti, ozdravljenja vena, pa oca puno milosti sam dobila, čak neću se nabrajati, a možda bi trebala reći. Dobila sam da mogu ja moliti za druge, da mogu puno toga. Onda sam poslije toga išla na ispovijed, ispovjedila se, to ispričala, pa su mi rekli trebate nekog svećenika naći da i on to potvrdi. I opet sam išla na ispovijed ovdje, ondje i na kraju sve to lijepo išlo mom obraćanju. Moja pjesma je bila Isus je preda mnom, svijet je za mnom. To je bilo ushićenje, nije to bilo. To je bilo lebdište zemlje. I opet sam došla kod dragoga Petera Zvijezdana u tabor 4 dana. Tu sam s njim pričala, duhovna ispovijed, svi oni grijeh koje sam ispovijedla, bila je grijeha, ja sam bila ko sveti Pavao, ono. Taj tabor je bio, samo sam to htjela ovom temu, ne mogu ja sve reći, to sam doživjela, puno je toga bila, tu mi se došla i u taboru i svigdje. Poslije toga tabora je trebalo se naviknuti na život u ovom svijetu, meni je tamo bio raj. Jedan dan se vratiti, živjeti, početi raditi. To je bilo, trebalo se privikati. Poslije više nisam bila u taboru, tako je gospodin odlučio. Bila sam na seminara Svetan Zvijezdana u Zagrebu, gdje su bili tako. Evo, hvala gospodinu i sve večera. Hvala vama. Hvala Bogu, Bog mi je dao zdravlje. E, ozdravila sam, djecu sam podigla. Ti su se udali u ženu i danas Anka ne može ići u crkvu slaviti gospodina. To je meni najteže. Evo sad tu bi jedno pitanje postavila. Može. Nije samo korona, nego moja bolest kičma. Imam dosta legnjenu krevet, pa evo teško se ustajem i sa stolca. Bila sam čak u bolnici, upalu pluća imala onoj grip prije 2 godine. Poslije toga više zdravlje nije. Jednostavno se znojim, preznajam i nakon svakodnevne misije gdje sam ja hrlila gospodinu, pa ne vjerujem, sad sam ja spala da ja ne mogu ni nekako. Imam strahe od korone, jer imam probleme s disanjem, s kašljem. I to mi je. I sad ja ne mogu otići na mišu. I sad ja se razmišljam, pričala sam sa svećenikom, rekao mi da se držim onako kako mogu, ali to mi je jako, jako teško. Sad molim ja gospodina da mi rastine krizu. Je li i to moje što ja moram pretrpiti da živim be gospodina, da se pretešijem duhovno, puštam misu svaki dan. Evo, to bi bilo sve što bi ja rekla. Bože, hvala vam na javljanju. Hvala. Ivane. Pa evo ovako, najprije bi stvarno se nadovezao na ovo što je gospođa rekla, jer to je jako važno. Znači, nakon ovakvih iskustava, duhovnih obnova, seminara, gdje čovjek stvarno doživi ono nebo, doživi radost, zajedništvo, ljepotu,
I onda nam je vratiti se u svakodnevni naš život. I to često znamo upravo na seminaru i reći. Znači, sada ovo iskustvo, ovo što smo doživjeli, čuvajte to kao dragocjeni biser. Ali evo, nastojte da tamo gdje živite, u vašim župama, u vašim mjestima, u vašim obiteljima, nastojte da taj tabor tamo živite. I to je jako važno. I mnogi ljudi su zapravo, zahvaljujući taboru, stvarno prenijeli to iskustvo, znači molitveni život. Počeli su moliti u svojim obiteljima. Potaknuli su, recimo, na važnost aktivnijeg sudjelovanja u životu župe. Nastale su mnoge molitvene zajednice, mnoge inicijative, upravo zahvaljujući tome što je čovjek doživio da se treba negdje aktivirati, znači da treba svjedočiti tu svoju vjeru konkretno dijelima. To je ovo što je jako važno i mislim da je to dobro da naglasimo i u ovoj emisiji. S druge strane, evo, naravno, čovjek je i biće koje se može i razboljeti i tako. Slabosti su tu, bolesti su tu. Znači, ne treba nekako misliti da će se svi ozdraviti tako. Jer jednostavno mi nosimo evo i tu slabost i tu krhost. I tu je jako važno i tu evo i posebno kroz ovo vrijeme korone gdje trebamo stvarno zahvaliti Bogu za tolike ljude i medicinsko osoblje, liječnike i oni koji se brinu za starije i bolesne. Znači, to je isto tako ta djelotvorna ljubav koja brine za bolesnike, koja se s bolesnicima negdje svakodnevno susreće i na taj način, Gospodin, isto tako taj živi Krist djeluje po nama, djeluje u našim srcima. Mi smo pozvani da jedni drugima na taj način posvjedočimo Krista. I naravno, evo, u ovim teškim vremenima u kojima živimo, mi možemo stvarno jedni drugima svojom blizinom, znači svojom molitvom, biti podrška. I to je ono što, bez obzira, možda evo netko i ne može doći do crkve zbog bolesti, ali može stvarno svojom molitvom sjediniti evo i svoju bol, i svoju patnju, i svoju molitvu, da to bude stvarno na spasenje duša, da to bude za sve one potrebe u kojima čovjek sada živi i naravno ono što je važno evo, da kroz ovo vrijeme stvarno ostanemo vjerni Kristu. Mm-hmm. Imamo nekoga na telefonu još malo do kraja emisije, 15 minuta. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Hvalim Isus i Marija. Uvijek je, izvolite. I lijep pozdrav vama i vašem dragom gostu. I vama također. Evo, ja se zovem Božena. Izvolite, tu Božena. Živim u blizini, Samoborka sam. Živim u blizini tabora. Nije od uvijek bilo tako. Živjela sam u Zagrebu kad sam se udala. I onda 96. godine mi se desilo obraćenje u Međugorju. Odmah je te godine se desila i smrt moje majke. A tata mi je ostao živjeti u roditeljskoj kući i ja sam se morala sa suprugom i djetetom vratiti i biti s njim, jer tata nije mogao biti sam. I tako sam počela u tabor. I tabor je usko vezan uz moj duhovni rast. Od prvih trenutaka, od prvih seminara, pa sve do dan danas. Ali eto, šta bih željela izdvojiti? Jedno svjedočanstvo vezano uz mog oca. Naime, kad smo se vratili živjeti s tatom, tata je bio alkoholičar. I jako teško smo to podnosili. Ja, a osobito moj muž. I tako su prošlo je par godina. Bilo je trenutaka kad smo mislili da ne možemo dalje i da ćemo morati otići. I onda je Bog dao nešto što smo mislili da je u tom trenutku prokletstvo. To je bila bolest, rak. Međutim, ispalo je da je to bio blagoslov. Jer u tom bolesti, u tim godinama bolesti, moj otac se je promijenio, obratio se. Pater Zvijezdan ga je ispovijedio nakon 40 godina. I ispalo je tako da sam ja ostala bez posla i kad je tata bio u zadnjoj fazi bolesti, Bog je dao priliku da ga njegujem, da budem s njim, da ga ne moram smjestiti, iako sam još bila mlada tada, da ga ne moram smjestiti u dom, niti u bolnicu, niti bilo kamo. Međutim, tata je i bio, imao je metastazu u četvrtom kralješku i imao je grozne bolove. I meni je to bilo najgore od svega.
Nekad mi se činilo da me boli tamo gdje i njega boli. I ja sam molila Isusa da mu uzmete bolove. Rekla sam, Isuse moj, ako ti želiš da on ide k tebi, ja ga ne zadržavam, samo uzmi bolove. I kako je bilo stanje takvo da nisam mogla ga ostavljati, prestala sam ići i na sve te misije redovito i na seminare i sve. Žrtvovala sam sve i bila uz njega. I jednu sam misu dala u taboru. Bila je nedjelja i nedjelju se slavila ta misa i moja nakana je bila da gospodin uzme bolove. I molim vas lijepo tu noć, ja sam se digla da idem vidjeti kako je, da mu pomognem, da mu dignem nogu koja mu je znala pasti sa strane kreveta, da mu dignem gore. Uglavnom najgore bolove imao u donjim ekstremitetima. I bio je skroz nepokretan, on je ležečki i jeo. I prevozili smo ga ležečki i sve. I ovaj, ja silazim stepenicama, a on viče, kćeri, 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 mene više ništa ne boli. I on je dizao tu nogu u zrak i drugu i gledao, gledaj, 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 mene više ništa ne boli. Uglavnom želim vam reći kako je naš Bog velik, kako je on silan i svemoćan i kako je velika moć jedne svete mise i naše molitve i naše vjere. Eto, to je svjedočanstvo. Hvala vam lijepa na ovom vašem dubokom svjedočanstvu. Lijepo, evo, doista, evo, predivno svjedočanstvo i potica. Ali, ovo što je rekla gledateljica, dakle, to je vrlo važno. Dakle, mislili su, dogodilo im se prokletstvo, bolest je došla, dakle, ono, bolest se svakoga pogodi, dakle, da, to je ono. Ali nije to bilo prokletstvo. Nije, tako, jer ja isto često s ljudima koji su tako u teškim bolestima ili koji proživljavaju ovako slične situacije, kažem, pa gospodin doista nikada ne daje nešto protiv nas, nego uvijek što nam daje, daje nam stvarno da kroz to prođemo, znači, jednu školu, baš ono njegovu školu križa, i da u tom križu stvarno možemo onda otkriti svu njegovu ljubav i ono što je za vječno naše spasenje. Znači, ne trebamo izgubiti iz vida stvarno baš to vječno spasenje. Mi smo ovdje kao putnici i pridošlice, proživljavamo stvarnosti i bolest i patnje. Pa tu nam je sam gospodin primjer i on je sam prošao, znači, tu muku križa. Ali ono što nam on pokazuje upravo svojim životom, to je ta vječnost, i mi tu vječnost zapravo već sada možemo i doživjeti kroz ova iskustva koje smo, evo, i večeras čuli, gdje Isus nikada ne napušta svoje i uvijek okreće sve na dobro onima koji ga ljube. Mm-hmm. Imamo nekoga na telefonu. Halo, dobra večer. Halo, hvala Isi Marija. Uvijek je, izvolite. Pa evo, nisam planirao nazvati, ali naprosto nisam mogao odoliti. Baš nam je drago da je tako. I ovdje Krešo, pater će me prepoznati po glasu. 22 godine su od mog susreta sa Isusom na Kaptolu 9 kod njega i zaista se od tog trenutka sve promijenilo u mom životu. No, neću svjedočiti da bi to predugo trajalo, ali htio bi jednu stvar reći, naime, to mnogo ljudi ne zna. Pater prije nego je postao voditelj kuće susreta i prije odlaska u Rim, on je vodio i vjeronauk za mlade i za odrasle na Kaptolu 9. I htio bi zapravo reći koliko je važna ta formacija koju smo mi dobili kao mladi. Dakle, da, obraćenje i povratak Kristu, ali upravo taj katekizam, kateheze, učenje vjere u toj jednoj zreloj dobi je bilo izrazito bitno za tu našu generaciju. Evo, mi dan danas još imamo prijateljstva i druženja. Evo, danas sam bio s jednim prijateljem iz tog razdoblja na druženju, kavi. Tako da, evo, volio bi da malo pater nam i to razdoblje prokomentira i istakne važnost tog baš tih kateheza za mlade, koje ne znam kako danas uopće ih ima ili nema u Zagrebu, ali evo, čisto da se sjetimo i tog razdoblja. I evo, lijepi pozdrav i hvala vam na javljanju, Krešo. Hvala vam. Može, hvala. Pa evo, zahvaljujem Kreši, evo, što se isto javio, jer njegovo svjedočanstvo isto tako jedno snažno svjedočanstvo. Nadam se da će jednom isto tako doći i posvjedočiti. Ali evo, vrativši se upravo na taj period, znači to je ono razdoblje rata i poraća. I onda, naravno, na Kaptolu su bili studentski vjeronauci utorkom. To je bilo doista predivno jedno iskustvo i meni kao mladom svećeniku tada
biti sa studentima, imati taj vjeronauk i naravno misa koja je bila nedjeljom u 12. I tu su se stvarala ta doista predivna prijateljstva. Mnogi su tu doživjeli obraćenje, mnogi su tu susreli živo Krista. I ovo što je Krešo rekao, tu su ostala, onda ostali su ta prijateljstva i povezanosti do dana današnjega. Jer doista kada se čovjek negdje nađe u Kristu, kada doživi ovaj živi susret s Kristom i kada to živi zajedno s drugima, to je onda ta živa crkva i to ne prestaje, ta ljubav, to prijateljstvo, to nikad ne prestaje. Jer jednostavno bili smo na izvoru, pili smo s tog izvora i živimo od tog izvora. I to je ono što stvarno nosi i danas mnogi koji su tada tih godina, znači, dolazili na tabor, a mnogi su evo od njih i otkrili svoj poziv, postali su neki i svećenici ili posvećene osobe u redovništvu. Mnogi su u braku i mi se evo redovito i susrećemo, znaju doći na tabor. Neki od njih isto na hodočašća s nama zajedno sa poslužiteljima. I tako, to su ta iskustva koja su isto tako važna. Jel? A evo, prošlo je malo to vremena od toga. Znači, jako sam zadovoljan, evo, bit ću iskren. Sad čeka nas posljednji poziv večeras, ali da možda sad sumiram ovo. Dakle, gledatelji su zapravo prikazali sve dimenzije tabora. Ja ću tako reći da smo dotaknuli sve njegove dijelove na neki način, i one vidljive i one nevidljive, i one prijašnje i ove sadašnje. Evo ja bih samo možda samo još jednu stvar rekao, ali nekako mi je to pri srcu, jer mnogi branitelji dolaze na tabor. Mm-hmm. Evo, i mnoge skupine branitelja, ali i osobno ili sa svojim obiteljima. I evo, posebno njima zahvaljujem, jer njihova svjedočanstva su i na taboru snažna, jaka. Oni svjedoče ljubav, jer jedni druge dovode u tabor. Mnogima su pomogli doslovno u najtežim trenucima života. Oni su znali prepoznati, jer se nekako prepoznaju i znaju kada je netko u nekoj teškoj krizi možda, i onda pomogne na taj način. Pa evo, i to je ta jedna dimenzija. Jedna dimenzija. Idemo primiti posljednji poziv večeras. Halo, dobra večer. Hvala, Isuse Marija. Uvijek je, izvolite. Bogu hvala za zadnji poziv. Nemojte samo dugo da fraj Ivan stigne izmoliti molitvu na kraju. Evo, ja ću samo zahvaliti fraja Ivi Paviću kada je bio, sjeća se, u crkvi Gospe Stenjevačke na duhnoj obnovi. Bilo je jako, jako puno ljudi. To se skupaj kada je bio muk, zapravo tišina, po Duhu Svetom, kada se ono, popotice Duhu Svetom. Eto, ja sam prva, hvala Bogu, zahvalila se dragom Bogu. I jako sam u molitvama i preko interneta. I bila sam i u 6. kod Frajive u Šurkevcu. I imam jednu kćer, evo, koja se nakon, kada je bio prije gospodin Linić, kćerku Paulu, koja sad ima 14 godina, ona mi je treće dijete, koje sam rodila u 42. godini. Da se neke stvari očiste i raščiste. Bogu hvala za i slava. Hvala vama na vašem pozivu i na, evo, na javljanju. Imali smo baš ono more svjedočanstava u moru milosrđa. U moru milosrđa, more svjedočanstva, dobro. I to je jako lijepih. Simona nas je sve onako snažno nas je prožela dok je ona govorila. Ali i sva ova druga svjedočanstva su važna. Dakle, to je dio tabora, dio kulture koje njegujete tamo, koja je važna i koja mi se čini da ljude ispunjava. Međutim, ono što tabor je mjesto molitve, ne? Tabor je, dakle, snažne molitve i ljudi odlaze s tabora potaknuti, mole, što ste i sami rekli, i u obiteljima i doma, i molitva se širi. Pa evo, ja vas molim ovih zadnjih nekoliko minuta za naše gledatelje, to je uobičajeno na kraju, dakle, za sve njihove nakane, za sve ono, za što oni mole, evo, svi koji nas gledaju, da se vi pomolite. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Svemogući vječni Bože, Oče, Sine i Duše Sveti, zahvaljujemo Ti za ovo zajedništvo, zahvaljujemo Ti za svako svjedočanstvo. Hvala Ti što nas ljubiš, što nas čuvaš u svojoj ljubavi. Slavimo Te na osobit način u srcima onih koji vape za Tobom, koji Te traže. Budi im milosrdan, objavi im svoju ljubav. Ti, Gospodine, privuci k sebi. Tebi prinosimo danas sve one osobe koje se preporučuju naše molitve.
Molimo te za naše obitelji. Molimo te za bračne parove. Molimo te za zaručnike. Molimo te za djecu i mlade. Molimo te za starije i bolesne. Pogledaj, Gospodine, na sve one koji se brinu za bolesne, za nemoćne, za sve one koji daruju svoj život iz ljubavi prema tebi, prema crkvi, svima onima koji su istinski svjedoci tvoje ljubavi. Po prečistom srcu Marijinu molimo te, Gospodine, i za sve one koji su i kroz ovu emisiju doživjeli tvoju blizinu, tih Isuse čuva i štiti. Pogledaj na našu domovinu, pogledaj na čitav svijet. Obnovi, Isuse, naša srca, obnovi ovaj svijet, objavi svoju ljubav. Daj da svi oni koji te iskrena srca traže mogu doživjeti kao neizrecivo milosrđe i ljubav. To te molimo, tebe koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Fra Ivane, što reći nego hvala nakon večerašnjeg druženja. Hvala Simoni. Evo, doista smo se nekako u ovom zajedništvu povezali sa našim gledateljima, kao i svaki puta u Moru milosrđa, ove večeri posebno kroz svjedočanstva. Evo, baš nam je bio užitak. Vama, dragi gledatelji, hvala na druženju. I evo, hvala još jedan put i Simoni koja je prva gostovala i mi se vidimo ponovno za 2 tjedna u Moru milosrđa, dakle u isto vrijeme, 22 sata. Čekaju nas novi gosti koji saznaćete na vrijeme. Hvala vam najljepša, ugodna vam i lijepa noć, blagoslovljen vikend koji je pred nama i vidimo se za 2 tjedna. Evo me. Jednom još tu kraj tebe blizu, da čuješ, ja znam svaku riječ moje molitve, bez obzira koliko daleko sam, ti si vjera i uvijek riječi istine nadu mi daš, osjećam dodir tvoj, koliko mi značiš, ti najbolje znaš i na tvojim rukama. Gospodine, u ovoj uvodnoj pjesmi rečeno je što je nužno da se u ovo vrijeme koje provodim pred tobom otvorim. Potrebno je se vratiti
proći kroz sve one događaje iz današnjega dana i prethodnih dana i zamijetiti sve one trenutke u kojima si me dodirnuo, dotaknuo, u kojima sam osjetio i doživio da sam na tvome očinskom dlanu, da me nosiš, da me držiš, da me čuvaš, da bdiješ čitavo vrijeme nada mnom. U prvom redu želim ti zahvaliti za te trenutke, za to tvoje čuvanje moga srca, moje osobe, moga bića. Osim zahvaljivanja i zahvalnosti napose za one trenutke u kojima nisam bio svjestan, gdje nisam registrirao niti tvoju nazočnost, niti tvoju dobrotu, niti tvoju ljubav. Za te trenutke koji su prošli u mome životu, nezabilježeni, nezamijećeni, za njih ti sada želim čisto razumski reći hvala. Ali te želim moliti, Gospodine, moj otkupitelju i moj spasitelju, da tvoj duh mi pomogne prisjetit se, osvježit sve one trenutke u kojima je tvoja intervencija, tvoja nazočnost, tvoje djelovanje u mome životu bilo očito. Utišavam se, Gospodine, umirujem svoje srce i na taj način dopuštam, prizivajući tvoga duha da me podsjeti na sve te spasonosne događaje iz ovih proteklih dana u mome životu. Dopuštam tvome duhu. Gospodine, svjesno govorim, dopuštam tvome duhu da uđe i da započne s obnavljanjem lica zemlje, moga lica, moga srca, moje duše. Još jedan put, Gospodine, jasno izgovaram, dopuštam i pozivam tvoga duha i molim te, duše Isuse Krista, obnovi moje srce. Gospodine, svjestan tvoje prisutnosti, ohrabren nažočnošću tvoga duha, duha blagosti, duha nježnosti, ali duha istine, želim zapodjenut s tobom razgovor. Drugim riječima, otvaram svoje srce i iskreno govorim o svemu što je se zbivalo, što se zbiva u mome srcu. Želim s tobom porazgovarati o onome što je bilo lijepo, što je bilo dobro, što je bilo poticajno, što me ispunjavalo, što je ubrizgavalo volju i želju za životom u mome srcu. Ali isto tako, Gospodine, želim u trenucima iskrenosti, sabranosti, prijateljskog razgovora, bez ikakvoga straha, reći ti i onome što me boli, što me tišti, što me uznemirava, što me sputava.
želim s tobom porazgovarati i onim najtežim trenucima od našeg posljednjeg susreta, o najmračnijim, najsramotnijim stvarima koje su me najviše ponižavale, a to su moji grijesi, moje krive odluke, krivi izbori, kriva, nepravedna osuđivanja, neprijateljski, suparnički pogledi, želje, misli. I to te želim ovdje, Gospodine, predati. Što je bilo dobroga? U čemu vidiš svoj napredak, promjenu? Što je probudilo nadu, rasvijetlilo smisao i ljepotu tvoga života od posljednje tvoje adoracije, tvoga klanjanja, tvoje sabranosti, tvoje iskrene molitve s Gospodinom? Što je to što te uznemirava, sputava, što te boli, što ne razumiješ? I koji je najveći grijeh, najveći tvoj pad, najveća tvoja rana? Na kojem se području dogodila? Koju si osobu povrijedio? I kako se s time osjećaš? Stop.
30. rujna spritavaj se crkva spomenula svoga sina svetog Jeronima, čovjeka kojega mi Hrvati volimo svojatat, prisvajat, s njime se poistovjećivat, jer rođen je na terenima naše domovine. Razlog zbog kojega se volimo poistovjećivat s njime jest njegova neprestana aktualnost, jest ljepota njegovoga života, ona borbenost pomoću koje je došao do same sreće, do smisla ljepote svoga života, a to je neprestano druženje s Božjom riječi, proučavanje Božje riječi i kroz spisanu Božju riječ iskustvo tebe utjelovljene očeve riječi. Ne samo da se želimo s njime poistovjećivati, ali ga želimo i nasljedovati. I u našim srcima tinja ta želja da te kroz spisanu riječ susretnemo, da te čujemo i da s tobom kroz svoju svakodnevnicu hodimo. Divi nas taj primjer i ne možemo prestati čudit se tome što je taj čovjek bio spreman učiniti sve da te čuje, da te doživi, da te dotakne. Kako bi imao što autentičnije iskustvo tvoje prisutnosti, tvoje blizine, otišao je i u Betlehem, mjesto gdje si se ti utjelovio, gdje si došao na ovu zemlju, gdje si se rodio. Htio je tamo gdje si došao na svijet, u tome okruženju, doći do tebe samog. Mnogo je vremena proveo u šutnji, u pustinji, u ćeli koju si je napravio, kako bi čuo utjelovljenu Božju riječ, kako bi čuo Božji glas, kako bi vidio očevo lice koje se pokazalo u tebi, Isuse Kriste. I u našim srcima tinja ta želja. Želim te moliti za tu milost ljubavi prema spisanoj riječi iza koje se nalaziš ti, živa očeva riječ, i progovaraš, oblikuješ, držiš za ruku, tješiš, vodiš. Za tu te milost po zagovoru našeg svetog Jeronima ponizno molim. Osim te milosti, ljubavi prema pisanoj Božjoj riječi, želim dopustiti sljedeću stvar vezanu u svetog Jeronima, kojeg često predstavljaju sa lavom, kojemu je prema legendi iz šape iščupao trn, koji je još više raspaljivao, pobuđivao onaj životinski nagon, onu okrutnost, bjesnoću, ljutnju lava. I kad mu je iščupao taj trn, ta bijesna životinja pretvorila se u krotku, blagu, poniznu
pa skoro možemo reći i pitam u životinju. Želim te, Gospodine, zamolit ovih nekoliko trenutaka šutnje da mi pokažeš taj trn u mome srcu koji potiče u njemu toliko bjesnoće, ljutnje, nemira, okrutnosti koji me pretvara u životinju. Gospodine, želim vidjet, pokaži mi taj trn. I molim te da svojim blagim, nježnim, spasiteljskim prstima dotakneš to najbolnije mjesto u mome srcu. To ti, Gospodine, dopušta. Ma koliko god bude bolilo, koliko god ovaj strah i otpor se budi u meni, dopuštam ti, dotakni, izvadi taj trn, jer želim biti ona blaga, pitoma osoba, puna nježnosti, puna razumijevanja, puna milosrđa. Kruh s neba dao si njima, koji svaku slasu se vima. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, koji si nam u divnom sakramentu Euharistije ostavio uspomenu svoje muke, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva, tijela i krvi Tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Isus.